Evo nas dragi naši slušatelji na tragu podcast svijet oko mene Bon Jovi Edition, pa ja ne mogu dok dokle ovo došlo, da se uopće ovo do dogodilo. Mislim, krenulo je to sve tako, jedna jedna instagram anketa, bilo mi dosadno jedan boži dan koje ćemo? Što ćemo? ajmo staviti anketu koji bi vi, ne znam, moji frendovi na Instagramu, koji bi ben voljeli čuti da naprema podcast, da se malo odmakne od on, onih uh, intervju podcasta. Stavio sam Bon Jovi, stavio sam Dash strece, stavio sam Aerosmith i stavio sam još neki, ne sjećam se koji, ja sam mislio, ok, Dash streciće, će, kada ono Bon Jovi, čovječe, za neki 75-80%, ja kažem, no, ok, dobro, hajde, ljudi to traže, da ćemo ljudima ono što traže, sad trebalo je naći gosta da ne laprdan sam, mislim, mogu ja, nije problem, ali ko će to slušati? I onda jedan gost, drugi gost, treći gost i mogu ti reći, ovaj, to jest mogu vam reći, još nisam najve gosta, ali vidim da u opisu epizode piše koja, ali pravit ćemo se da ne piše, Ovaj, uh, e sad, kako ćemo, što ćemo, di ćemo, niti jedan gost me nije odbio što mi je bilo fenomenalno, poslužio sam baš u moj glavi kako sam zamislio, to je na kraju tako ispalo, to se tako sad tako i radi. I evo, dogurali smo do četvrte epizode, rišen je, debitanski album, rišen je Fahrenheit, rišen je Slippery When Wet i sad ćemo riješiti New Jersey, a za ovu epizodu pozvali smo, pozvao sam jednog momka kojega sam upoznao, ja mislim prije dvije, tri godine on će mi ispraviti, ako ovaj sam falio godinu ili dvije, više, manje, pojma, nemam što. Ovo je jedna od onih priča koja se dogodila slučajno i nisam mogao zamisliti da Moma koji stvara takvu glazbu da voli ovakvu glazbu, ali kao što znate, sve te priče koje zapušću na jedan taj ludi način, to traje, ja mislim da smo nas dvojica na početku jedne lipe priče koja će biti još lipša. Ok, sad kad sam ga najavio, s nama je Darko iz Grupe Desetce. Darko, dobar dan. Dobar dan, Antonio. Reci mi, molim te, ti ja se znam od dvije ili tri godine, koliko? Ja mislim za dvije. Tri. A nemam pojma kad si me nazvao prvi put, ja mislim da su bile to one koje ona godine dakle. obzirom da je ali da je album izašao 2019. prvi naš. Onda je bit će 2020. bila kad si me zvao za nekakav ono intervju, dakle. albumu, nešto malo. I u biti tad smo se čuli da, prvi put, to se sjećam. Je. Znači, bit će tri godine, da. E, tako je, dvije ili tri godine. I, ovaj, ja. uh, I da se mi razumemo, ja sam veliki fan desica. Svi koji imaju, koji prate mene na Instagramu, koji su me slušali na svim zadarskim radima, sve sam i priša ja mi da ću ostati na ome, ja se nadam da ću ostati na ome gdje sam sada znaju da su meni sici, da je to to. Ima jedan moj prijatelj ovim putem, ga pozdravljamo, Aleksa, znači... Oh, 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 da, da, poza, znači... Tako je, on ti se sluša, on ti je veliki fan, ovaj Bon Jovi, nisam ga moga natjera, on, on, ti je za... Mi ćemo ti Ozbiljno. snima sa... E, o, mi ćemo ti podcast u vezi filmu, ovo je mi ćemo nas dvojica, ćemo se baciti na film, on ti je više za film, ali te njemu muzika, znači, ej, Bon Jovi, da sici, to te njemu isto. Razumiješ? Uh, tako da, Aleksa, na će ajde, uču, se on kada učuje. Naravno se nije baš skroz isto, ali dobro, ajde, ajde. Ali razumijem, razumijem, to je ta e, srčanost, dobro, neka, neka. Lju tako ljubav prema jednom i drugom bendu je Gledaj, ovi pune stadione pa onda okej, okay, tako je. Ne, nećemo sad to tako, gledamo a, okay. po kvaliteti glazbe, Tako je, ne? tako naravno. Da smo mi veća zemlja, ja sam siguran da bi vi punili stadione. Biće, biće. Je, ja mislim da biće, biće. Eto. Ovako, uh, plan i program u svakoj epizodi je bio da kad nam dođe gost, pogotovo ako se bavi glazbom, da ga pitamo gdje je on sada, što se događa u njihovom kampu, u ovom slučaju što se događa sa Stanom i uh, Darkom iz grupe Desic vas dvojica u kakvom ste periodu sada, da li se snima, da li se nastupa, da li se svira, jesi ti sa Borisom, uh, kako se, di si, di si ti, di ste vi, što se događa? Ma jesam, da, da, ja sam kažen i dalje, Boris smo dalje i sve ostalo, ajde, malo se sad ulobilo vremena i i sad smo se ulovili stvarno pozavršava taj album I pjesme koje se kuhaju već nekih tri godine Sad nekako dobivaju opet još par detalja Novih, nekih svježih Zato je, to je valjda tako Kad nešto dugo stoji Onda uvijek želiš Slušaš nekim drugim ušima jer Nešto novije bih htio dodat Šta nekad je dobro i nije Ali ajde imam na umu da ne pretjerujem Tako da stvarno je ovo Ovo je mali trim da tako nakažem tako da super, evo još malo pa smo pri kraju, plano je album da izađe krajem ove godine, što bi bilo kroz nekih dva mjeseca, evo. O, kako bi bilo lipo da izađe sad. A, ove godine. da, baš bi, da, da, ali bit će, nema, nema dalje, moramo, evo, tako da tu <laughs> to, smo blizu, to, to. da. da, to, to. da. nema Odlično. nazad. Ma, di ćeš nazad, jeste, jeste normalni, ako Aleksa rekao da je znač, da je dobro, nema više. I, ali ne, znaš što ću ti reći, nisam ti još poslao neke poruke, bilo je kasnije smo mi, svako malo ti on spomene, kad ili bude neki film ili bude neka muzika, znaš ti kad se ti meni slao da sice, se znači, onda počnu spoređiva da ne govorim sa druge bendove, da ne blatimo, ali raz, razumiješ, dajte taj drugi album, mislim stvarno još malo ima do kraja. Ne, ako ništa ne. drugo za Aleksa, evo, evo, bar, bar... za njega, evo, ne, osobno <laughs> nosimo primjer ako u celom zelju di već radi čovjek. O, evo. Odlično, e. u Austriji ti on tamo e. gori sve čovjek. Oako, je uh, zadnji single The Slice, je bila Love Word Saving. Ajde mi Mirvicu reći o toj pjesmi pa ćemo je zasvirati i onda ćemo se baciti na temu koja piše u opisu pa u nema tu neke filozofije velike. Znači, nakon single The Tide, iduća stvar koju, nekako koju smo koja je bila najdraža da bi bila kao nekakav single, bila je upravo Lover Saving i to je evo to, bez puno pameti i muke, Lover Saving. Kratko i slatko. Ajmo je zasvirati pa, ćemo se, pa, ćemo se, pa se baciti na New Jersey 88. čovječe. Eto. I evo ga, nakon što ste čuli Love World Saving, zadnji single uh, The Sids a vrijeme je da se bacimo na ono, pošto ste vratno došli, uh, što se tiče Bon Jovi editiona. Kao što sam rekao na početku, uh, debitanski, Fahrenheit je riješen, Slipper je riješen i sada New Jersey ćemo, ja se nadam, uspješno riješiti. Molim te, Darko, prije što se uopće bacimo na priču albumu, uh, ova tri albuma koja sam nabrao prije, ne uključujući New Jersey, jesi li fan? ili se ti došao na New Jersey i to je to, nisi se baš nešto ekstra vraćao natrag? Ma ne, ne, ja prvo da objasnim cijelu tu priču o čemu mm -hmm. znači s Bon Jovijem zadnjih nekih 20 godina nemam neke prevelike poveznice, mm -hmm. ali ti te stvari uvijek ostane onako drage, jer u principu ti to dio djetinstva i dio, i, a misli uvijek ostane, uvijek to te nekako razveseli. Mm -hmm. uh, tako da u principu moj nekakav prvi doticaj bio je negdje... 80, a mislim u 80-ima naravno kad su izvašli sa Lirino na preje i sa Bad name mm -hmm. i Wantedom, znači to je bio Slippery. Znaš što ću ti reći, nekako... ti si fan jer te pjesme zoveš skraćeno, tako da te smatram fanom. Mi fanovi zovemo to Wanted, zovemo Bad Name, zovemo Prayer, nema tih You Give Love a tako da ti si meni fan. No noćima. normalno, pa nećemo sad objašnjati, pa tako zna je. se kako je, to tako je, je to. Tako e. je tako je, pre 94 i to znao se i to. nemoj mi to govoriti da, to da, znaš. No. Da, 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 je to. friend iz Amerike donio Oj Crossroads. Me. I onda je gore bila ta verzija. E to Uf. svjetsko, to je bilo strašno nešto to Uf. tada je i uglavnom... Bio je, uglavnom, 90. izlazi Blaze of Glory Young Guns. Mm -hmm. Miracle, sve cure su u razredu. Lude za njim, jao i tako to. Onda je film isto bio čudo. Mm -hmm. I tu negdje bio sam vidio, bio je prikaz onog Moskovskog festivala, ako se sjećaš, PIS Moskov festival. Molim te, molim te, ne ome da se sjećam. Čovječ, imam butlege, su mi, dok nije bio YouTube, to smo sve tamo i, tako Skidrow, i Ozija i Bravo. Motley. Uf, tako iš. je, tako Uglavnom, uh, to je bilo na hrt i moja sestra je uspjela snimiti dve stvari od Skorpionsa i dve od Bon Jovi. Uh, bon Jovi je tad bio baš na tom naponu, uglavnom svirali su bladom blad, i, naravno, prejera. Uh, trebalo je malo vremena, kažem, sad prejera, naravno, aha, to je onaj hit mm -hmm. i to, ova stvar prije je bila ono, pogotovo ta live verzija, koji je ovo vrag, nikako da traje dosta, nikako da završi, I to je onda malo, malo, po malo, po malo mi nekako sjela i nekako, ono, koji sve ostale postala himna i tako dalje. Mm -hmm. I još jedna stvar prije u Jesse, moram reći, da bi bio moj najdraži album These Days ali to je pripala čas pričat nekom drugome pa ću nastaviti na New Jersey koji bi rekao da bi bio možda drugi mm -hmm. najdraži album evo iz faze mm -hmm, mm -hmm. inače Eto. samo da znate uh, slušatelji kako sam ja uopće došao u priču da pozovem Darka da popričamo jer desici, ako slušate njih onda iz, i glazbeno i uh, vizualno ne upadaju u taj Bon Jovijevski uh, prizvuk, ali Darko kad je bio tu u Zadru snimili smo podcast baš o desicima i nešto mi čak počeli se mi šaliti i kaže on i stopa New Jersey, jedna pjesma, druga i sad jago, ako i bude radio, da, ovako, samo sam zapisao sebi, zapisao sebi u notes, niste to vidio, ja govorim Darko, New Jersey, ako bude išta, zovem. I onda čovječe, ne da je bilo, nego vidi nas kako ovaj čak o tome, tako da, da. Sa, e, a šta je, uh, vratimo se opet kažem na temu ploče Jesse uh -huh. nešto kratko o ploče. Rekao bi, znači, nakon uh, mučenja muke i njihovih prva dva albuma, hoće nešto bit neće bit. Hoće taj mali neće i tako to sve skupa u svu familiju i sve skupa uh -huh. nekako dolazi. Znači sad taj tim ljudi. 86. šest snimaju taj slipperin when Wet, i tu dolazi Desmond Child, znači dodatni još su autor mm -hmm. i naravno Bruce Fairburn i Bob Rock produkcija, znači best of the best. Tako je. I naprave te najbolje pjesme i zvu nikad niko nije čuo, mislim dan danas kad pustiš negdje bad name to zvuči nemam pojma, Čovječe, nije, ja, ja nisam mislim, na kad pustiš Enter 7 te neke produkcije to dan danas je jako svježe, još nikad nisi čuo da nešto tako zvuči, uh -huh, stvarno uh -huh. ono uvijek digne iz mrtvih, bih rekao uh -huh. i onda oni na tom valu nakon što je to sve skupo uspjelo sad dolazi ona druga ploča kojom treba to pravdati koje uvijek bendovi, znači opet se uloži milijarde dolara, u sve to skupa uzima se isti tim i nastavlja se dalje. Aha. I sad ta ploča ima i ovakve i onakve, ima tu neki ono, imali smo bed Name pa ćemo Bad Medicine napraviti koji ječa mm -hmm. je, ali mm -hmm. ajmo reći da je okej, okay. ali šaga više vrtiš, tu su u principu snaga toga luma bi čak bilo nekakvim album trekova bi ja rekao, mm -hmm. jer u je, ovim nekim singlovima koji kao nisu singovi. Mm -hmm. Slažem e, se, ali slažem o se. tome ćemo kad dođemo na svaku pjesmu posebno, je, pa... Je. Eto, ali kažem, ukratko, toliko albumu, takvi albumi mi većinom znaju biti dragi, jer ovi uh -huh. ovaj hit album, on je ono top i uvijek klasik album, ali ti znaš sve vjerojno malo do dok ovima ti treba da malo legnu, i kad ti legnu, onda je to to. Mhm, uh -huh. slažem se, slažem se. E. Inače, ovi uh, gosti koji su bili prije tebe, svi su nekako... Um, kad smo se dogovorili da ćemo snimati epizode, svi su bili upoznati s pjesmama. Znaš, ono, tu i tamo upališ, ali kad su se pripremali za epizodu, poslušali baš u komadu par puta za redom, o svi su našu, pa čovjek ista, je reakcija bila kao što si ti sada rekao. Dakle, skupaj se ti neki dip, ti neki album trekovi koji, za koji se možda je zaboravio da, da, uopće su na ovom albumu, ko zna gdje bi to možda moglo biti da se nisi prisjetio slušajući ovaj album, ali kad smo radili sliperima, and Vet, radili smo ga Grancu, moj i ja, pričali smo njemu, on je onako iz perspektive produkcije kako on odrastao u to vrijeme i sve te neke stvari i vidiš on ti nije fan New Jersey, a njemu je New Jersey bio veliko razočarenje jer je totalno drugačije od iako ga radila potpuno ista ekipa, ali njemu je to bilo i znaš što ćete reći dosta ljudi mi je to reklo koji su fanovi Bon Jovi, a da im Slipper i New Jersey da su neboj zemlja pa jesu da, ja bi čak na šta rekao da sam ja prvi, možda je to zato jer sam prije čuo uh, New Jersey, to je bilo uh -huh. u osnovnoj školi uh -huh. tamo negdje od, između petog i, i, i osmog razreda uh -huh. uh, friend je mislim bio nabavio kazetu, znači imali smo Young Guns taj brez u mm -hmm. imali smo, imao sam frendica imala Fahrenheit na ploči. Jojče. I to sam bio onda pa je preskakalo, nemam pojma, Silent Night je preskakala, pa, o, pa ono, <laughs> uglavnom, isto skriveni dragulj s tog zadnja, Secret Dreams, uf, Hardest uf. Is the Night i tako uf. dalje. Znači, tu ploču isto treba malo, isto to su pocijenjeni albumi, mm -hmm. jako, tu ono, What Went Wrong, ali u principu totalno na tragu tih hejtisa, kad slušaš do 85-te, baš je onako ta malo <coughs> zagušenija atmosfera bi ja rekao. Mm -hmm. Prva dva su mi malo zagušeni, pogotovo drugi je malo čak onako 80's mračni, malo ono tipičan 80's mm -hmm. nekakav prizvuk, dok uh, Slipper je već pomalo nekako otvara cijelu priču. Ide možda na, a ne za ne mogu reći na sigurnjaka, ali nekako nešto se novije desilo. Uglavnom, da skratim, uh, mm -hmm. uh, iako je to nemoguće... Uh, <laughs> <laughs> znači, Jersey, kujiš nakon, znači, bio je taj, što sam vlez u uh, Fahrenheit, uh, onda je negdje se pojavio, mislim, putem Crossover, gdje je izašlo i Keep mm -hmm. the fate. Uf. tako je keep, keep the fate. i u principu, nakon tih ploča uh, sam na dobio, uh, ovaj, vrag, New Jersey, kazetu. Tako da ja sam, u biti, Slipper i dobio među mm -hmm. zadnjima tim nekim, možda mi i zato nekako mi je bio ono, uh, znaš ono... Šta, ono, social disease i te neke pjesme, mm -hmm. ono, VTF, naš Što se događa, aj Ma da, ono, ok, Lady Drac, ono, ok, sad nek me neko popljuje slobodno, ono, to su čisto subjektivna, subjektivni doživljaji, ne, kužiš. Da. Dok, ne, ono, razumijem. na New jersey ti sjedne, ono, Born to be my baby, odmaju u glavu, onda jedna od najboljih njihovih pjesma, valjda, Icaro, Wild is the Wind. Mhm. Mm I onda posle ide ove Stick to your guns i Blood on Blood. Zato, I... Je čak i ovaj sketch Love for Sale, je simpatičan. ali o tom potom ne, o tom potom i otvaranje, mislim u Hands on me, ne, to ne, je to ta, ta. Ono, če, če, minutu ili dvije, samo oh. je Floor i, snare i Stadion se zove I, to je to, e. klasika klasika Klasike, e. E. <laughs> a o, vidiš, ja sam malo uplovio u tu priču, ja sam jedan od onih koji su uplovili na onaj jedan neslavan način, ne znam da to drugi ljudi ne vole preko Isma Life, a meni je to bilo prvo dvije, prve druge, Crush ja sam preko onoga spota, preko onoga skakanja s onog mosta, to je meni bilo prvo. Ja sam, sam nakon toga išao unatrag, preko Always, preko uh, Something to, ovo ovaj, je Boga, Someday I'll be Saturday Night, Keep the Faith These Days, ali eto, to je bio moj pričetak. Ti si, a dobro, to je prirodno, ti si mlađi, ti si u principu ne, nisi ni prvi prije čut, tako da tebe zakačevo to, mi smo, znači meni je bio These Days taman, prvi srednji, sjećam se, u trsa išao i kupio taj album uh -huh. i to je ono, Peter Collins produkcija uh -huh. prirodni taj neki sound i, i oni su sve, sve nekako malo zrelije uh -huh. i u biti baš volim tu poču ima par odličnih stvari i zvuči Top. Taj album dobro. Da. Je. Znači, to je ono čisto 90 ne? Tako. Nakon, nakon tog crossroads je došlo to i onda šta, onda je solo album Destination mm -hmm. Anywhere, koji je isto, znači, to je isto bilo šta ćemo sad, moram pobrat sve živo šta je bilo na tragu, ono, moderno. Sve Bazilian, Dave Stewart, uh, svi su gove znači, o, John Osborne, o, no Dave Stewart, Midnight in Chelsea, mm -hmm. Uh, uglavnom, uh, pa ekipa koja svira gore isto tako, uglavnom mm -hmm. isto zanimljiv, su, isto dobrih stvari ima gore, koliko jako dobar album, ne. jako širok, ono pokazuje tu neku stranu i sad ti imaš tu neku pauzu od benda pet godina, od njegovog solo, znači 97. je bio Destination, 98. je Undiscovered Soul, mm -hmm. Sam Bora izdao. I onda je bio kao onaj neki real. Life TV I uglavnom na jednom neočekivano pukne taj, It's my life koji ovra. I ta pjesma se vrti svuda. svuda. Od rock klubova do šminka klubova. Moram na da tak danas ne, mm -hmm. nema neke razlike u je, ono nema, vrijeme nema, si bio je, metalac je. ili si bio. O, šta si već bio? tako da, ono, <laughs> Ovo je bilo, znači svuda svuda je bilo, Max mm -hmm. Martin sigurnjak, vraćanje opet na taj neki slipperi sound i u principu nisi to mogao zaobić, tako da je prijevredno da si tio tu išao nazad, mm -hmm. a ja sam još možda poslušao album Nakon Bounce i tu je negdje ovaj to, to stavo, mm -hmm. ali srećom da imam prijatelja kojeg sam upoznao u srednjoj školi koji iz smo se upoznali na tu foru da je on, ono, bog, bog, ja sam taj, ja sam taj, dobro, mm -hmm. a mislim nije tajna o kome je riječ, ime je Bojan Kukuljan, inače Bojan je isto kant autor i mm -hmm. ovaj, inače uh, dobar prijatelj i sicima radi, znači, ove live uh, spotove od Beats Running Down, uh, Moments of Laughing i još neke druge je sve radio Bojan. E, mm -hmm. I ovaj, tako to. Uglavnom, Bojan je valjaš, ja znam, najveći fan Bon Jovia u rijeci, ali ja vjerujem, i šire. I, ovaj, tako da, upoznavanje je bilo, on me pitao kad slušaš, prvo je bilo, bok, ja sam taj, da li ja Bođo Vaseko? Pa da. Da li imaš Fahrenheit? Imam, jer njemu je samo taj falio. I u, gotovo, u. Dalje, dalje je povijest. Aha. Tako da on mene uredno dan-danas zna ovaj neki video, e, vidi live iz 95 pet vidi, je, bravo. da, Draguljek se to vadi van. Mm -hmm. I kažem, iako ni on možda nije toliko zaluđen s tim ali valja uvijek drži uvijek bi kupio to, valja da ono, nema ima kolekciju ili nešto da oda počast, ono, vis-a-vis, mm -hmm. mora imati sve albume. Tako da on je pratio cijelo vrijeme i pogledao ih i uživano 500 milijuna puta, ja sam samo jednom. E. <laughs> Odlično, čeka, rekao se da njemu Fahrenheit je jedan od najdražih. Ne, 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 Fahrenheit mu je falio. A, pardon, ispričavam se, Fahrenheit me Ne, falio. ne, imao je te... sve originalo, naravno, to no, no, su sve, no, no, imao no, no. kazete, kazete, onda je CD i tako to, a, pričamo o 90-ima. Tako je, znači, 90-ima, A ja sam taj Fahrenheit imao onu snimku s one ploče koja je bila majko moja. <laughs> ali na nekoj isto kazeti snimljeno je majko moja, ali gledaj, naš, kad je želja jaka, to, to, je, to. je tad bilo tako, nije bilo MP3 u 320 ili ne znam, to... Tako. Tako si, morao si doći nekako bilo kako do tih ovaj, ploča i Dakle, ti si stao na bounce i to je to. A dobro, gledaj, stao si na, ako ćeš iskreno, stao si u pravo vrijeme. Ja sam fan još uvijek i što god izađe vani, nabavim čisto no. iz znati želje. Od, ne znam, ja ću ti snimati podcaste, vjerojatno Lost Highway i možda The Circle. Mislim da će Circle Lost biti Highway, uh, da, da. Have a nice day, to mi baš ono bljedoviko. Lost mm Highway, -hmm. zanimljiv tu taj neki, ajmo već, prizvu taj Paul mm -hmm. kantir, šta već, pop tu, čak ajde ima simpatičnih nekih, a i kao isto ima par, ajmo već mm -hmm. Meni isto može proći, ali kažem, to je sad neko doba di stvarno počinjem slušati, di sam u potpuno drugoj mjuziji mm -hmm. i ovo slušam iz neke ono, nostalgične simpatičnosti, Tako. ali svi, taj band po meni negdje do, okej okay, ti ćeš reći ovo kasnije, mm -hmm. tu i tamo neka pjesma, ajde izađe zanimljiva na ti na albumima, ali do 95. recimo nije bilo, nema šta ima reći, loše pjesme, znači mm -hmm. prva mm -hmm. četiri, je bio je super, jedan tip koji je samo prva četiri, ali kasnije je komercijala, kako bi bilo. To je ona stara metal škola, prvi je najbolji. Tak. Tako. da prva četiri, kasnije prva u 90. Četiri. to pop, to ništa. A ako ćeš e. iskreno, meni su These Days i Keep the Faith njihova dva najbolja albuma, pogotovo These Days. A, to je okay, meni je These Days, uh, Keep the Faith ima isto, od, mislim govori da Rain County, to nemamo je mm. ono top, ali nekako uh, uvijek mi je bilo tih prvih sedam pjesama, a onda ovo posove do kraja je i tako. Mhm, mm so, razumijem. days drži vodu i dalje, ono druga, da, ajmo već druga strana poloče, ti druga mm -hmm. polovica albuma mi nekako drži vodu. Stvarno, evo. evo. Ali onda u 80-ima su ove vesele ploče koje isto ne možeš obići. Mhm, mhm. Dakle. Right. Eto Tako. ga, sad kad smo uh, čuli... Okay. Tvoju priđu, sad kad smo čuli kako si ti ušao u to i di si sada po pitanju Jovi, mislim da je vrijeme da se bacimo baš na New Jersey. Dakle, album ima 12 pjesama. Ovaj album se je kuhao, dakle, oni su završili turneju Sliperi u odmah, odma, 2, 3, 4 su imali slobodno, ako uopće i toliko, i htjeli su ponoviti uspjeh Sliperi u i po, ima demo snimke su izašle vani i bootlezi i svašta nešto i baš ako, ne, ne znam, um, ako si kad uspio neke demo ili nešto, ti vidiš da su oni stvarno na, toliko kombinirali, pokušavali, jer ko što si sam rekao, dakle, taj album 18 puta je platina sliperi, to je, to je 18 milijuna u Americi samo, to čovječe, to je brojka i sad kako ćeš ti nakon toga izaći s nečim? ja mislim da je njima, ja, ne znam, ja na njihovom mjestu vrata mi se zakopao negdje, ono, mislim, kako ćeš ti iz, izaći na, nakon toga, nešto što ti se dogodi, jedno što se dogodi, očito to jednoj osobi, jednom u životu se tako nešto dogodi. Oni su pokušali to napraviti. Pa i ponoviš, i ja bih rekao da je mi uspjelo šta god uspjelo, neko govorio, jer ti, pogotovo koji si počeo, možda, ljudi koji su u to vrijeme, ako im je bio taj prvi, pa su onda prirodno slušali dalje koji je izašao, neko koje je slušao ovako da Vikvajca, recimo, ako si dobio neki crossroad, ok, najvjerojatno si na prvu bile bad name i dan danas kad pustiš to, to su sigurnjaci, to su te mm -hmm. pjesme koje nikad je, ono, to je to. Ali mislim, ulovilo ti se uha i ovo drugo, možda ne na prvo, ali ti se ulovio. Mislim, taj te vraži bad medicine, i u i, your hands, i, i I'll be there for you, bože moj. Mm -hmm. Kako ne, ovo. kako ne, čovječe, I ona, um. i ona modulacija, kasnije što mora, moraš, ima modulaciju u ovakvim baladama, će, ja ne znam Mo, A moraš, da, da bože da, moj, da. i onda imaš još Stick to your guns koji je još bolje od ove druge, od potom. E, he, to ćemo to, to do to. sad kroz pjesme, da Sad ćemo mi pjesmu uh. po pjesmu vidim da se ne može više čekati. Da, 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 da ne, ali ovo što se rekao, da, znači dvije godine i onda još dvije godine, praktički, znači 86-94 godine, album turneja, album turneja, diso je na kraju te turneje izgorili. ako si imao priliku gledat, znači, stavi fanovi, Axis of Areas kazetu. Nije vrag da si to imao. To je imao Friends, sve, kažem to, to je, on je imao to da. Kako vremena, ej. A da, nisi imao YouTube, nisi imao ništa, znači kad si tako Aha. nešto vidio, to je bilo to, kraj, mm -hmm. tako, je bil, tako je bilo, tako je bilo, znaš, to što si vidio, je onda kad prišao, svaki svoj avionom da su išli nazad na kraj, mm -hmm. ono. pot, pot, potpuno razumljivo, pogotovo kad te industrija sigurno tako istisne ko njih, Aha. to što je njemu bio puko glas, Aha. nakon sliperi, pa je to trebalo odraditi, pa sve skupa, a da, klasika. Je, je, klasik, klasika. Klasik. Klasika, ovaj album ima 12 pjesama... I uh, mislim da je ovo bio prvi ako ne jedini album koji je uspio toliko tih valjda top 10 imati u to vrijeme. Mi znam niko nakon njih kao, uh, pardon, rock band koji je imao top, uh, u top 10 uh, singlove. Bad Medicine je bila broj jedan, ja mislim, i I'll Be There for You su bili, oba, oba dvije su bile broj jedan, a Born To Be My Baby, Lay Your Hands On Me i Living In Sin su oboje bile, to jest ove tri, ove dvije, sve skupa pet su bili u top 10. Ja mi za to niko nakon njih nije uspio, barem što sam vidio. Da, manite. ja ti to pojma, nemam taj njihov chart, šta uh -huh. je to, kako je to bilo, mogu samo osobno reći koje su mi dobre, koje mi nisu, uh -huh. a sa sigurno možemo reći da su znači pre Wanted i Bad Name, to je to, a di ovo drugo nemam pojma. Za ovo sam siguran, jer na svim kor bi rajdova right rebel je i ne znam to to znamo to i white wedding to je posuda <laughs> tako i kaže ono, uh, ne znam kako je završilo ali vidim da je nije bilo loše jer su očito popet punili te stadione i headliner i boga i vraga tako ja bih mm -hmm. rekao da su prodali dobro ko kad je jednom ne znam sa čino čito da je kritika popljuvala retoven ham od youtube-a mm -hmm. nakon Joshua 3 ono kaže izdali su taj retoven ham i onda da ga je kritika skroz popljuvala kako i šta, ali govori pokojni Paul ma Guinness menadžer govori da sve je okej, okay. neka kritika popljuvala da se prodao valjda ono, mm -hmm. nemam pojma, valjda još više nego Joshua jer tako mm -hmm. nešto, tako mm -hmm. da toliko o tome. Eto. Je, točno tako, e. to, toliko o tome, evo samo da ti još kažem, prodao baš sam sad našao. Dakle, slipen je bio 18 puta platinasti, a uh, New Jersey u Americi 7 puta, čovječe, 7 puta. Neka, ali mislim, et. ono, gleda, isto ista stvar je bila sa Bran Adamsom, onaj njegov Reckless i onda je snimio Into the Fire i on je rekao da što god sam ja izdao nakon toga, ako mi se ovaj prodao u deset, ovaj se proda u dva, proda su četiri, sve to ne valja po nekim parametrima diskografskih kuća i producentskih kuća, tako da mislim stvarno ovo pjesme pjesma joj, dan, dan žive, pričamo o pričamo Americi aha. i o a ti ljudi dan danas žive na račun toga, tako da, ej, o čemu mi to je... Mm -hmm. Strašan biznis i Uf. uspjeh i šta i muka nakon tako i je. tako prvo to želiš poslije muka uvijek isto to su ti problemi <laughs> da. njihovi da zapadnjački to je to je, je, je to a se eto, tako vidiš. dogodi uglavnom tako uh, bacamo se na New Jersey. prva stvar evo sad ćemo je zasvirati, onda ćemo pričati o njoj a lay your hands oljeti ga na bi rekli lay your glance on me Lay your hands on me Darko molim te ovaj intro ja bih mogao samo intro slušati u lupu. Da, to je uvijek bi bilo prvi put zanimljivo kad sam čuo, kažem, taj biti sam čuo prvi put na tom crossroadcu mm -hmm. i ovaj crossroadu, mislim da je od nije, nije množina. Ovaj, I ono kreće ta stvar s tim fejdom unutra i ide, da, tras, tu, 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 hej, tako, tako. Ide, <laughs> ide, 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 i onda ide gospel i level hands i tako to dalje. Tako da na prvoj nisam ubro, a nakon nje je bila Juri Vlovo bad name, znači kad je ova došla o, naš ono. Aha. Tako da mi je trebalo malo vremena za tu stvar, a onda nekako kasnije, mislim to pričam kasnije, ubrzo je legla i pogotovo kad sam vidio kako uživo funkcionira uh -huh. na koncertima, tipa nam pa ima Life from London ili tako nešto ono, ovo vidi Lever Hand sviraju. Tako da neke stvari možda nisu na ploči kao ono, ali uživo šljakaju još bolje nego ove neke koje bi slušao tako da mislim da su te pjesme baš projektirane za te stvari mm -hmm, zauživo, ono, kako je, ne kako to ne. je to, on, ti koji ide pet minuta vrti tu, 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 tra i 80 milja viče hej <laughs> i onda lagani pad i oh, he, onda je to i onda opet ba, ta, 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 i tako dalje tako dalje Znači, formula je potpuno jasna. Jeste. Eto. O, a ima i Peter Gabriel na svom četvrstvu, na bomu isto lay your hands on me, ali Aha. nisu baš slične. <laughs> Iako je isto nekakav zanimljiv uh, dram pattern, isto zvuk mm -hmm. ovaj. Pa ko hoće nek baci uho, evo, nema Eto, veze. Evo, Sorry, malo, mi... glavno, nisu lay your hands on me, malo bonđe ovaj Peter da, Gabriel. Eto, tamo sam to ti reći, znaš, nisam... A gore, 80-te su, to je tako to, je, tako, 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 da čuj. Eto. Yes, Osebe sve, sve druga, to nekako, i, Da, da. Eto, šest godina razlika, ali okej. Okay. Nema veze, nema veze. A inače dakle, ova stvar... Tako je Leo Hens, e. Yeah. mi, John Sambora, njih dvojica su napisali, ovaj put nije Desmond, Desmond je kasnije uletio bez Desmonda, apsolutno, mislim da nisu odustali od njega. S njim su radili tamo do, do The Circle, ja mislim. Leo Hens, mi sve epizode do sada koje sam imao, koji smo bili gosti, uvijek smo nekako odvo odvojili vrijeme, ili bi se samo o sebe nametnulo, ili ne znam kako što. Richie Sambora, Stari moj, ja, ja, inače samo da znate, ja zovem Darka Sambora. Od kad je rekao da je fan, ja mu šaljem poruke ili neki mi mora na Sambora, sada ga zove, ili Rich ili Sambora. Dakle, Sambora je nešto, jedan od onih gitarista, i ja sam siguran da ću svaku epizodu o njemu pričati, ne mogu u sebi doći koko, i on na, ima nosičaj kada je pocijenjen, a onda opet nije. Značno, svi znaju za njega, uvijek su njih dvojica bili skupa, uh, ne znam, stick to your guns, uh, dva glasa, ali uvijek ima osjećaj kao da spominju neke druge, ali njega uvijek nekako sa strane, ali ne znam, on je u biti više glazbenik nego što je gitarist. On je sve, on je autor. Čekaj, je... Misliš, kao, misliš kao gitarista da je A... pocijenjen ili Ej. kao općenito? A, općenito imam feeling. A vidi, ima... kad, imaš, kad imaš ove šampione, mm -hmm. onda on nije u toj ligi mm -hmm. ovih kužiš virtuoza i tih, to onda on ne spada, ali ono ljudi ne kuže da je on odlučan prvi svega blues gitarista, znači to je to, da ti pjeva ko zmaj i mm -hmm. da jednostavno ima taj ono čovjek ima dušu, ne, ima, ima, ima soul. U principu to kad se baš ono, kad smo bili djeca, isto što me privuklo kod njih što mi je bilo uvijek zanimljivo kako bi njih dva pjevali ono mm -hmm. ono Vi bi uvijek dao još tu tercu i neki bek, gore iznad ovoga ovaj može Is. a ovaj može još više koja ko je razlika u principu bi ja rekao da sam Sambora bolji a, možda glazbenik i to sve skupa i možda i pjevač ali John ima taj jedan karakter mm -hmm. o, osim što je naravno lep Okay. Je to u to vrijeme bilo, to je trebalo je prodati, to ima, to je ona stvar, možda nije, ali ima taj nekakav karakter, Dok mm -hmm. Sambora je blues pjevač koji vjerojatno da ideš u Nešviru ćeš ih naći u svakom drugom bircu mm -hmm. ili pubu, ali mislim, on je izvrstan, mislim, poslušaš solo ploče i tu nema greška, i, i gitarista i vokal i eto, sam Je, on meni, on meni nekako, znaš, Kako? Kažem, Sembow. kako ga zovu da. Sambo, mister, da. Ima onaj instrumental njegov, Mr. Sembow, ja mi da se tako zove negdje. Inače, ovo, kad si da me zoveš Sambora, mi većinom se uvijek to... se zovemo ovaj... većinom znamo gitariste, se znamo se zajebavati jedan drugog ono, Sambora, kaj je gitarista, tako da... Ne, ne vezano na to, kad nekoga znamo, onda this is Sambora, to je A, valja okay. ostalo od onda, e. tako je. Pogotovo ako imaš strat, onaj Sambor, onda da si Sambora, oh, je, to je to. Jo, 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 hey. A, Ale ja gledaj, u ovom bendu je John Bon Jovi bio mozak, Sambora je, bila, je bio duša i kad je Sambora otišao iz benda, on ništa živo ne valja. Što se, ništa, da, se razumijemo, fi, da se razumijemo, Felix je toliki zmaj od gitarista, to nema gora što taj čovjek mora s onom gitarom, i kako to sve lipo zvuči, sva ta YouTube videa što gleda njegova, ali u tom bendu on apsolutno zvuči kao Ha, ne znam, to je kao da su uzeo nekog nepoznatoga, ovaj mu ne da ništa Ma da radi, jednostavno svar, Sambora je zvuk, Sambora je zvuk. Vidi, nije, ne, ne, Sambora je prije svega karizma. Znači, ti moraš uzeti, znači, ti gledaš tu sliku 20, 25 godina, njih dva uvijek su, imaš Page Plan, tak se Rosie Slash, uh, Brian Johnson ili Bon Scott i Angus Young. Mm -hmm. Onda Jagger imaš i samb... u, Tako je, i onda imaš i Sambora i Bon Jovi. To je to gleda stavno to kako se Toni prirodno nadopunjuju jedno i je drugo karizma jedan karizma drugi i sad ti dođe neki tip koji sam super svira Super je on to skinuo, ali gdje je to to? Mislim, kasnije vi John Shanks je producent i to stvarno zvuči mm -hmm. isto marak. Igrao sam tamo neke lige, Down, tip ono, točno zna šta radi i to sve zvuči top. Yeah, yeah, on je baš... Ali on... nije glazba u tu ruku da to sad mora biti, znači ono što smo prije pričali da je olimpijada da je nešto bolje ili gore, to su stvarno subjektivne stvari, ali ako je neka karizma postavljena i to ja ću rađe Rađe da je meni loš sam boran, nego da tamo, kako mislim, ne loš, nego kužiš šta hoću reći. Kužem kužem kako Autentično, to mi je taj paket. Mislim, žalosno šta je tip potišao dio tiša, puko. Mm -hmm. Čovjek je uvijek imao problema s alkoholom mm -hmm. i, i sa svojim demonima, šta mm -hmm. je tu je. Ovaj je uvijek bio pribran i sabran gazda firme, mm -hmm. tako da ovaj... Šta je tu, evo, to ali dobro. Kao. Gazda firme, je inače, eh. A gazda firme, je. da, nema tu. To, to se zna od početka, mm -hmm. ko je, što je, komo je ujak Tony bon Jovi i mm -hmm. tako dalje. Ko je, mm -hmm. Čovjek koji je Ramon se provocira i pol toga. Mm -hmm. ovaj Znamo ko je kako, čije ime je gore i, i sve skupa. Mm -hmm. I, I neka, mislim, sve to super stoji, samo, eto, žao mi čovjeka, ali šta je tu, je? Ja mislim, ono on je bio zapao alkohol pa se vratio natrag, pa sad ne znam si vidio on bi trebao svako malo izdati i solo, mora se potrafiti, može da sici sam bora u isto vrijeme izdaje solo album, to jest da. on solo, on solo, vala snima sada četvrti po redu sa Bob Rockon. Bob Rockman je producent. A, a, super, znaš, možeš šta god, ali Ajde, a, a, bitno je da mu je zabavno. Evo, tako, samo na, Svakom, e, ima... ko radi mjuzu, neka radi, nek mu je zabavno, oko i svako nek nađe svoje šta voli i ša yeah. šta ga vuče naprijed i to je to. slažem se. E. Uh, riješili smo layer Glens, Tako je, znači blues, rock, kako <laughs> je već stvar, heavy rock, yes, heavy to rock je tako to. je, sa solom čovječe, sa onom dupla gitara u spotu. Je, ej. Da, kad se pojavio taj Gaitan i onda su ovi lijepi dečki soft počeli. Sad ćemo i mi taj heavy tako sound ubaciti, ali ćemo pjevati lijepe pjesme Aha. i dalje i svi će misli kako smo opasni, a biti je čaje. Uglavnom idemo dalje, dobro. Da sad ne razbijamo mit rockera 80-ih. Ne, ćemo razbijati mitove, biži u biži. U hey. u tajicama, tako to je, je to, je neka neka neka. Iduća stvar na repertuaru nam je Bad nam nemoj zasvirati. Ok, Bad Medicine je riješena ove klavijature na početku. Mislim da, ako ćeš iskreno, Darko, mislim da su oni ubacili klavijature. Čisto da, znaš, da ne bude refren kao You Give Love a Bad Name. Čisto da stave nešto naprijed da, ne, da ih ne bi ljudi optužili, a sami sebe ste pokrali. Imam takav osjećaj. Je, yeah, imaš prava, vidi. Mm. Ovaj, bio je očito taj popovan na nekim momentu 80-ima di su počinjali a kapela pjesme, kujiš. Mm -hmm. ono, Tih pjeva bi tako tako, je bilo u tako još miliona, je. tu foru je bilo, ono, svi su imali te kad 15 muški na snimljenih pjeva, Wah! ono taj intro puca odmah, odmah u glavu ide. Znači to, I, i u principu to je bila ta moda tih pjesama odmah ide u glavu, odmah radi, mm -hmm. odmah to, kad uđe pjesma da je svima sve jasno. E. Mm -hmm. A ovdje što govoriš, da, ovdje su krenuli s tim sintom, Valjda nisu mogli odmah ponoviti istu formu, ali pjesma je u neku ruku zamjena možda za, za takvu neku pjesmu mm -hmm. ajmo reći, za Bad Name, da bi bio Bed Medicine, ne znam. Kasnije bi, u biti na Keep the fate to, bi, to su znali uživo svirat, Sleep When I'm Dead i Bad Medicine bi, mm -hmm. bi neki medali radili skupa. Pa u principu to su te neke pjesme koje su ti na albumu, ono, Majko moja, i onda u dođu i svi skaču. Uži, uži, mislim opet i taj ne uživo nekako te taj rok ono, ta dva rifa klasik te potegne. Aha. E. E. Dakle, tako, Bad da. Madison ima i onaj kao falši kraj di on spominje i beatles -e, i da ga zove. Joj, da, da, da. Sto yeah, godina which, ova with, pisma traje. Wait a minute, with feeling i šta već kad on ide. One more time. Yes, yeah, I can feel the beat. Nešto se dere sa onim svojim. Da, da, da. Rašpa, ona, fo, da. ali znaš to ću ti reći, mi smo uh, uh, na svim albumima, njegovo pjevanje, ova njegova rašpa, forsirana, ova rašpa koja zvuči prirodno, ali je užasno forsirana. On, on, to, on toliko to sve toliko proda te pjesme, da je to nešto nevjerojatno. Ja njemu sve vjerujem. A znam da je pun love, znam da je lep kao greh. Mogao bi svaku ženu i svakog muškarcima, zavisi koje mu afiniteta, znamo da su žene, ali eto rećemo to tako. Ali on, znaš, ono, tuguje, nema jadan. Ja mu sve vjerujem. A, a ono, izgleda kada ima sve na ovom svijetu i znamo da ima sve, a ja mu vjerujem. Tako da... A kako ćeš je. drugčije? Pa mislim, treba poginut Ova, Tako je. Ja to što ga mislim to su ljudi koji su valjda jako brzo shvatili šta treba i šta ne treba mm. jako mladi su vidjeli valjda kako taj svijet funkcionira i rekli ok tako ćemo tako da je ono i on koji bonus u s ženom od srednje škole mm -hmm. i ono jednostavno su valjda skužili taj neki moment ok ovako vozimo ovo ovaj, je sigurno to idemo tako za razliku od samborje koji onda prvo valja sve hollywoodske glumice pa dovršio di završio, završio. Pravina, ovo je bio pravina, centriran okay. i centriran je dan danas i to je to. A ovo što govoriš, vjerujem, ne vjerujem, ma mislim da, to je to, gine se, svaku pjesmu mora to poginu da bi to bilo. Aha. To je, tako se to izvodi i to je to. Sada Aha. si je napravio lijepe pjesme koje će u starosti izvoditi baš sa lakoćom, jel da? Ha. Majke ti mile što mu se da sa hlasem, Nije jedino, jedino je to pred video je taj mali moment koji su <laughs> <laughs> ono John više, više ćemo i Z i stonaliteta ćemo Tako pa ćeš u živo snizit Madara sad bi snizit normal, bokte te za, za pet tona da bi mogo e, Ali, bio zna, najbolje bi bilo da uopće ne da. E, ali, ali, ali samo ti hoću reći da, da se mi razumijemo vala kako to je ono što mi je kod ovih drugih bendova koje v, volim i slušam dakle svi ti bendovi koji su koliko toliko u popularnosti uvijek. On izda jedan album, pa dobro, nije to sad tako veliko, ali vrti se na televiziju, po, ti čuješ njegov glas i ona postepeno mu pratiš 30. 40. 50. Ali valjda, nešto se tu dogodilo s njegovim, on je uvijek, da se razumijemo, on meni nikad uživo nije bio toliko agresivan kao na CD-u, John Nikad, jednostavno, to ne možeš ti, jer on je vratno pjevao lečenicu po rečenicu, svoj, jer ovo, ovo, je, ovo je strašno kako on pjeva. Dakle, mene no, boli kada ja slušam, a ne bi tio da drugačije piva nikada. I onda ne, uživu, ne boj re, si. Vidi, uh, moramo još jedna stvar, ti kad gledaš ploče u živo, znači ploču si snimio ta tog momenta mm -hmm. i spljuvo krvi ili kako god, najbolje si stavio i to je si tad dobio. Mm -hmm. Kad ti imaš to i ko oni, tipa odnam 100 datuma ili koliko, ti jednostavno ne možeš svaki dan ginut, jako rijetki su mogli mm -hmm. i, i još uvijek mogu ono, ima tih pjevača, nemam pojma, ne znam, gledao sam Robert Planta više puta, on stvarno isto pogine, pretpostavljam da je pokojni Bon Scott isto mogao, nakon što je popio boca softer ševa, ako ne bi bilo alkohola i tako, neki ljudi imaju to urođeno prirodno da, ono, jednostavno mogu, imaju tu forcu. Mm -hmm. Ali u svakom slučaju je jako naporno uživo, pogotovo te pjesme, znači, taj hard rock, Uh, heavy, whatever, šta god, 80-ih i 90 to, to su strašno, mislim, teške, visoke pjesme. Ta, tad, je mm -hmm. valjda bila olimpijada muških vokala, koji će više, koji će jače. I ti koji to mogu svaka im čast. Ovi koji su nategli, su nategli. Tipa on, tipa neki, ne znam, ti kad slušaš Row, isto majko moja, Sebastian, onih par, para oblake na svakoj i to je mislim užasno teško i kako idu godine tako ti glas mislim mutira sve više i više i ti jednostavno po meni ne možeš držat taj rang, te rašpe o kojoj pričamo a očito John Bon Jovi eto, mislim da bi čak sam bora mogao više je, mogao bi, pa mislim i tamo se i Cabrón kad on solo pjeva neke ove pjesme, ali samo sam ti tio reći da ovaj kad, kad, oni, kako bi to rekao, kad je on ne znam koncerte koje sam imao i u Cirihu i tako sve te neke stvari, uvijek je bilo, u, uvijek je ono našo, ima je taj meketavi glas, ali ga je bilo našo, bilo mi ga lipo čuti. A znaš šta, uvijek. već taj Cirih to je isto već, pričaš onaj kraš tu. Jel, tako da? je, tako je. Da, to, to mi je bilo ok, ali eh, vraćamo se opet do unazad. Zadnji nekako live koji je bio tad koji se to snima niko filmovi, to je bio onaj Live from London. Mm -hmm. Kužeš i tu nekako mi je taj zadnji džir gdje je to bilo ono gdje je to. Bilo to. Mm -hmm. Kad gledam taj Moskov PIS 89, je dimo lagano i pukne lagano na one modulaciji na krvi, to je to jedva nekako pjeva malo, pukne malo da ode u pauši to, ali nekako to je to, to je naturalno, ima mm -hmm. ono, imaš taj mlađi glas, tu energiju, imaš mladinačku energiju. Mm -hmm. 95. si imao već tipa u 30 kada ja si imao 40, rekao biš neki u nekim najboljim zrelim godinama, okej, okay, i čuj kako ideš dalje, to jednostavno ne znam. Mm -hmm. Ja ga osobno ne vidim, da sad sa šest banki skače i pjeva ja, Bad kako? Name i tako to. Ono, neke, ali neke isto, stvari. Ali, e, ali mislim, isto sve ovo što je za zadnjih par godina izišlo vani, baš mi se čini, i čitao sam puno toga i ovaj, ne znam, ako si uspio ubrati na YouTube, Justin Hawkins, ovaj iz The Darknessa ima svoj podcast. Kao, baš, <coughs> vidio što, sam da je. da radi podcast, evo, a ti bude niska nisam da baš pogledao ni jedan, ali sam izbacio mi YouTube da, da radi. Da, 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 da. <coughs> mislim on je, ajmo reći, više postao popularan preko toga zadnjih par godina, evo što je band <coughs> Eli, njegov darkness, ja sam isto veliki fan njih, ali nećemo se o njima pričati, nego on je baš dotaknuo se njegovog glasa i rekao je da se njemu čini i vidim da se puno ljudi zakačilo na to nakon što je on to rekao da je kao, valjda kad je korona krenula, oni su potpisali neke milijunske ugovore i ovaj sad na turneju ide da bi to sve, naše tu ovisi puno ljudi o njima i ca, znaš ti to bo, bolje nego ja, ovisi svi ti tehničari i ko znaš to koliko su, je tu milijuna, bili, to u... su, to, su, znači to su industrije, to yeah. su milijarde su igri novaca, mislim saka kad monade sa Taylor Swift i sve skupa i mm -hmm. koji su to, nov, navodno, nemam pojma se zaradi po koncertu, 13 milijuna dolara je tako neka cifra, Sorića. bolesna, navodno je tako, ok, nebitno, mm -hmm. I, mislim, Bon Jovi je isto jedan iz, iz, iz tog džira, znači iz te industrije, A1. Mm -hmm. I naravno da tu je tisuće i tisuće familija koje ovisi o njima i koje radi. Mm -hmm. I opet na kraju mislim da ti ljudi i vole to što rade, opet na kraju, nešta... to je, se. ma da... Da, se. da možda bi se umirovili, ne, ali... A što ono mirovi, da gove će on uvijek? Radi to cijeli život i jednostavno ono, kad dođe 9 sati neka groznica te trese. Tako je. Ono kad si doma nije dobro, kad si na turu nije dobro, ali mislim da je to ljudska ta potreba za svjeranjem pred ljudima, za mm -hmm. kreativom, za zarađenjem novih pjesama i mm -hmm. kažem, to možda ne mora biti svaku godinu, ali mislim da to svaki muzičar ima u sebi. Kad god misliš da si se kao mirovio, sam je dosta, neću više da jednostavno to si ovisan si o tome i to je prirodno je to tako eto a onda kvaliteta je kakva je ali ja kažem ne sudim te ljude toliko mislim da općenito neko tko je uspio 20 godina karijere odraditi pošteno svaka čast tko da je mislim deseta, kamo, i ne dvadeset pa uvijek se zna reći a joj, ovo je novo mu je ovo mu ja mislim Šta bi trebalo, ono, dolaze novi ne? bendovi, novi ljudi, svježa krv, svježa nekakva muzika, mm -hmm. ok, super ako netko dostano stari, ima ljudi koji su to uspjeli, svaka im čast, mm -hmm. Ha ima ih jednostavno koji su, ajde, bili u tom svom vremenu i, a dobro, eto. Da, da, evo ovaj, e. uh, Leo Hanson, mi Bad Medicine smo riješili. O... Idemo mi dalje. Izblatili smo ovo novo što rade, sad ćemo se vratiti na ovo ćemo usput pričati Born to be my baby. Malo ćemo yeah. poslušati. Yeah, baby. Yeah. Kad on kaže One, two, three, starimo, Stari Two, three, moj, three four Stari kasnije Kasnije ćemo pričati koji je najdrža pismena na ali, ali evo kad smo Ne nema, pa Nemamo ovim, šta Born to možda. be my baby je sigurnjak Znači to, to evo je to. sad iako Sad si me sjetio i sad se ja vratim tad kad je Aha. I to pustiš i to je to Jer su mi ove, ove prve dvije već Ja bih šekao singlovi dosadne mm -hmm. Jer mi je već prejer dosadne Jer ovo naš staviš taj tu tri daj na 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 krene stari, i man. tako dalje i vide cijeli dio dio i refren sve se otvori i, solo, solo i solo mu je sve sto... tako I, je a znaš koji je najbolje dio u pjesmi na kraju on kada ga naš kada, napravi ono sa onim glasom stari. yes kroz Vidiš njih da, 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 znam točno na šta misliš, da, da, Zadnjeg da, da, na, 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 o, da, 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 je, to je onda onda, i onda on uleti to. I piko, ta, ta, tu, ta, tu, ta, tu, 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 ti ga tu mlati stvarno da ispe. Is je, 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 ispot ono je is on... lipi kao naš, oni kao, nekakva za frekancija u studiju, oni su naš, kao, oni nemaju noci, Ne, ne, ne ti ko ga mlati, on kad legne ravnjak, to je, to je ravno zakucano šta je, je, Je. tako da, da, bom to bi imaj baby jedna od, ono, stvari u principu koje, koje fanovi znaju, ne znaju. Mislim da je širi puk, ne zna. Jer, ne zna toliko širi naravno, puk, je. Na crossroadu su ove koje jesu i to je to. Da. Ali kogod je čuje, znam da ga svoje na prvo. Evo, ko šta vidim tu isto Desmond Charles Naravno, uh -huh. čuje koji štanca hitove. Uh -huh. koje je Od Ricky Martina hitove, do svih. Do Aerosmitha, znači ali Cooper Poison Uf. i tako. Znači, kući, to čemu se radi. Samo hitovi, nekakav Uh, preteča Max Martina, rekao bih. Šveda, znači čovjeka kojega si zvao za hit. Eto. Mm -hmm. Ako želiš, no, ima, ima, imao, imao, si njega na speed dialu. Samo sam ti reći prema što se bacimo na Living in Sin, da mm -hmm. je Born to be my baby je bila zamišljena kao akustična i ona ti je trebala biti akustična. Ima snimka na YouTube, imaš i demo doslovno. U dva glasa trebala je biti doslovno akustična gitara, usna harmonika i njih dvojica i diskograsa kuće nije tila dati. Da to nije Bravo. sigurno, da to ljudima to neće sviditi pre melankolično što vi izvodite, niste vi Beatles, niste vi, ne znam, uh, ovaj bog... Uh, Beach Boys i Bruce Springsteen, i onda se dogodi More Than Words. ih. Yes, pa, dobro, mm. ovi su imali tih balada, ali ja bi se tu složio ovaj put s izdavačima i rekao daj, molim vas, ono, kakav, <laughs> naš ono, pa da. O, Što o, izvodite, e, Pa ne, pa, pa, čekaj, da li čuješ kakvu su pjesmu napravili? Je. Yeah. Znači da je Industrija u ili koji je već bio, je bio u pravu. To je mm -hmm. to, je da, dva, tri, četiri, i bam u glavu, i, i himna. Sad će on akustik. Imaju kasnije akustika i toga. Mislim, ima tu vremena za to, ali ova pjesma nije ta. Ova je opet ona koja od onih koje dižu iz mrtvih. Tako je, tako je. Kad si nikakav, kad si umoran, upališ i gotovo. Tako je, tako je. Umro si, to si lego, tamansu te, ali i onda ti to pusti, onda izletiš van opet. Ajme, majko E, to je jedno od tih pjesama, evo to. E. Dakle, to je bila Born to be my baby četvrte Eleven in sin prave, jedna katolička, to, kršćanska drama, a, zomiješ, drama. A, Ajmo poslušati malo pa ćemo onda A video, majko moja joj, dobro. Ajde prvo pusti pjesmu pa ćemo onda Kenja, tajde Eleven in sin, čovječe to, in sin. To, to, Drama, prvo, ajme, drama. Majko. Kako ono kaže Tu da, I don't know where to begin, I don't know Tako where we fit in, oh. living in sin, ja, yeah. Topimo se svi, topimo, bez obzira yo. na spol, bez obzira na opredjeljenje. Za e. čerce moja, da. Eto, opak i rokeri, šta je, je, je. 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 On, Žive. ono vrištanje Žive u grijehu. ma ne, da je vrištanje top. To I je ono. kljava, David Brana moramo pohvaliti tu na tom je. dijelu. To je u biti, u no, biti je to najjači dio u pjesmi. E, mm -hmm. u biti fora I pjesma ima taj uh, feeling ala, oh, Broken Wings. Je, da je tako broken. Je broken wings. To, ima to, to, to. malo taj sinti i taj... Tuf, U biti ima dobru vibru pjesma kad pogledaš ono pjesma, ima taj 80's dobru vibru i super je i onaj bridge, mm -hmm. još bi bio pred, pred refren koji je mm -hmm. ono isto cool dio, tako da glazbeno je pjesma dobra, ali valja taj tekst majku moja i video, Uf. evo ne, da, kako bi ne moren, evo it's ok, ono, ok, it's ok, pjesme i referen, sve, sve, je dobro, ali, e, eh, ali ok. Je, je. Yeah, cool yeah, exactly. stvar, ajde, nećemo sad po tome, dobro, majko, ali, sve meni, to, okay. ali, meni, se sviđa kuž, Sviđa mi se kad se on iz, Izvrišt, to je prije vrištanja to, Kako cijeli bend razumiš Kao ovoga build upa Taj neki ritam su uvatili Kao lokomotiva vidi, Stvar zvuči super, zvuči sve super Stvar aranžman, sve štima Nema uh -hmm. tu greške uopće Mislim, i, Ok, stvar Ja sam sad malo ona Uvijek mi valjda bilo malo Čudnjikav, ali okay. a valjda kad sam video, video sam kao Bože, Ča, nisam uopće mislio da bi to mogao biti single. Mm -hmm, ja mm -hmm. Me znađilo da je to single, a da nije, nemam pojma, Wild is the Wind, to mi je valjda bilo čudno da, ili da. tako nešto. Istina, e. slažem se u potpunosti, e. pogotovo Služiš, kad vidimo je mi... ko je pisao upa Wild is the Wind, a Sin je napisao Da, baš, mislim to je ono ok stvar ali više mi je rekao koji neki filler. ali dobro, o tom potom, mm -hmm. eto. Mm -hmm. <laughs> jeste, uh, yes, Living in Sin riješena, sad dolazimo, pa možemo reći, praktički himne albuma, Blood on Blood. Ok, što kažeš ove pjesmi? Blood Nema no, se tu šta je već to, ono što sam malo prije spomenuo, znači taj live s tog Moskovskog festivala, to ko nije vidio, ako imate koju priliku to u Google i pogledajte, to je mm -hmm. baš ono top. I ovaj 6 i 16 minuta pjesma da, traje. Je. Minut nije, sekund nije dosadna na Tako osobno. je, počinje sa tim Ričevim arpeđom na gitari mm -hmm. koji je još tu iz dupovni na snimljen gdje sam svijek pitao kako to svira taj to bi uvijek bilo ono kako je ovo tu, s nama skužiš posve kako je to ovaj napravio i drama ulazi sve skupa, ipak smo mi iz New jersey pa tako bi malo je. morao živjeti Bruce springsteen malo jedan duh, Aha. ali sa nekakvim tim tadašnjim modernim žešćim zvukom koji su imali svi, pa i oni. I onda smo svi mi braća i tako, to je jedna topova ljudska priča o trojici mladića, koji se znaju od kad su bili mali mm -hmm. i tako dalje, i najjači dio je kad je you white trash girl to je najjači oh. dio kad su oni na da <laughs> da, da, da to, na. ona ih je uvela u svijet u naša kad si u osnovne škole onda a... naš kad ova uvede to je sto, da, da, to da, da, to da, da, kraj da, sad u svojim koje pubovici je bilo namjenjeno čovječe kad ali kako su oni se, to pametno da. odigrali ovo je ne, baš ono ono, ono ono matematički slagano za koga za, znam svoju publiku znam kome ću to se napraviti a vidi mislim to je nekakav kad pogledaš storytelling ajmo već tu je baš tipičan Storytelling mm -hmm. koji, kažem, ko šta je ovaj, pjevao Born to Run i šta je poslije Brandon Flowers iz sa pjevao u sto pjesama i pjeva još uvijek, mm -hmm. samo je, neke kvalitete kakve je, mislim. A mislim, ok, šta reći, mm -hmm. ok, nema tu puno čovjeka iz šta je. Jep, to je a šta govoriš, ciljano je za koga je ciljano, a kažu, u tim godinama je to dobro, na šta? Uvijek sam bio više tip za Mjuzu, tako da to o čemu su oni pjevali, to mi je stvarno bilo manje bitno. Ono kao, uvijek me ona prvo me dobila ta energija i taj sound mm -hmm. melodije i pjesma, a to šta je kuriš, koje šta je kako, to o tom potom. Jednostavno, da. mislim da Bon Jovi nije neki bend kojeg bi se trebalo shvaćati ozbiljno u to nekom pogledu, dok ne dođeš do albuma, tipa možda These Days ili tako. Destination ili tako nešto. Ovo je čisto zabava i tako to treba i biti, bez prevelike pameti. Slažem e, se, to nisi, imamo nisi druge. to mogao bolje reći. A da, za to postoje drugi izvođači kojima to stvarno ide izvrsno i opće je glupo o tome. Mislim, to znamo. Sad pričamo mm -hmm. o zabavnoj glazbi. <laughs> uh, još jedan dio Blood on Blood je progresivna stvar. <clears throat> znači, nakon ta prva dva referena, šta je već, pjesma padne. Aha. I onda kreće opet lagani build up. Tako I je. Na toj verziji uživo tu Sambora ima nekakav svoj dio pjeva mm -hmm. nešto se tamo dreći i on. Mm -hmm. I to je full simpatično jer nakon ovog znači dijela, ide još taj njegov dio i onda zajedno dižu. U mm -hmm. Biti dižu svi trojica ide jedan dete dan Znači njih tri Alex John Sat svi s tim gitarama tamo, svi peru dok ti pomlati. Mm -hmm. I onda pred kraj opet lagano ulaze u ta, u tu završnicu diže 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 just like blah, just like bla blah, blah. No, i ono. Tako da mi uvijek bilo biti ono fora fora ta stvar. To mi ne, je. K'u stvar, k'u taj jed... fren taj fren kao ovaj, da, tercu gore sam borao oh. opet ovome, ono, to stari je to. Stari moj, sta, da. stari moj ima jedan tu govor. Stari moj, topira. da, da, Tako stari je. moj, upravo to. Znači, sto. znači, da citiramo Znači, igra, znači, Okej, znači, e. okay, blad, bl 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 mali lagan rip-off na Bruce Prinstina, nema veze, oprostit ćemo i Desmond Ma, čarge, ma tu. Nije, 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 nije rip više viš je ono, više ta neka inspiracija taj neki rekli bi tribiju taj neki A, ono, a e, onaj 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 Omaž. onaj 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 da rećemo da je omaž. Pa da, pa šta kad je, aj. mislim, aj. ja bih rekao da je više to to, neki nekakav pokušaj, sad bi oni htjeli biti storytelleri, ali... Mm -hmm. Ali nije brilliant disguise, nego je blada mm -hmm. blada, evo, to uh, je to, guy. eto. Ajme koja stvar, ajme koja, to je jedno najdraži <laughs> njegovih pjesama. <laughs> da, e, to ti je to i tako dalje. Yeah, yeah. e, Valja sam se sjetio sad te, su tu negdje po godinama. Je, yeah, tu su negdje, ovo je Ovo je e. Ovaj osma, pa to će biti to, ali očito ako ciljaš Born to Run, onda da, ono. To, no, dobro, to, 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 to. idemo na drugu stranu je, idemo o drugu. kazete ploču, eh? ili ploče, tako, tako je, okrećemo. Iduća stvar, šesta, ti ga prva na A strani je Homebound Train, malo ćemo nju je. zasvirati pa ćemo čakulati o njoj. Evo nas. Evo nas, to je to. Dakle, homebound, stali smo na homebound train. Ovako, prije što počnemo išta pričati o ovoj pjesmi. Išta, dakle, nakon Blood on Blood, homebound train, ako ćeš iskreno, nikada u stvar nisam volio. Ne znam. Ne znam, nije <laughs> mi, nije mi u njihovom, ovo više Aerosmith, ovo mi više motli Crue, ovo mi je više, ako ćeš iskreno i Skid Row, ovo mi je, ne znam, poča, nije A mi vidim vidi imali su istog menadžera, Jesu? to dok me giko ko Motley Crue, tako mm -hmm. da kad su ovi, morali su i ovi malo popratit mm -hmm. sa zvukom i sa svim obzirom su svi valjda imali iste producente i sve je bilo isto, to je bila ta moda, pa why not? Uh, vidio, uh, Homebound Train, je da imaš kao pravo to sve ovo ali kod te pjesme mi je uvijek bilo zanimljivo taj znači, taj slaj taj, taj početak mm -hmm. to to taj neki ono i onda tu dan tand dan dalje ono neobično mi je bilo naš šta nisam čuo takvu stvar ali da tipična nekakva rok blues stvar koja je ono a za otvorit. Znači, to je baš ono filler, ali mm -hmm. uh, ima mi neku draž, simpatična mi. Mislim mi, da, ono, svirka benda, ta da ga, da ga, da, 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 da ono, mm -hmm. dobra rock svirka benda, evo je tu, to bih rekao. taj slide sam bojim je simpatičan solo, David Bryan i ovaj drugi. Sve, ono, sve, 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 sve više sve. na znači, da ono, pokažu moć. Da, vidim ih da to sviraju, da im je recimo gušt mm -hmm. svirati, ako pjesma nije tipičan ovaj ravnjak ala bad name, bad medicine i to. Ali, ovaj, eto, neobična nekakva stvar. Tako da u tu ruku bio je dao neki, meni je ovo nekakva simpatična. I ima, ako ćeš Ali... iskreno, najviše mi se sviđa solo na harmonici, jer ga nisam očekivao. I uvijek zaboravim Kužiš. da je tamo i uletim usna harmonika, mislim, eto. Kužiš, evo, na primjer i to, da, evo, evo da. usna harmonika i to, znači, to, to je to, da a to nešto da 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 homebound tereni šta je ono na permanent vacation misli onaj Hangman Jury, da. Tako je, Hangman o, Jury. Da, da, isto malo tista. baca to i Tyler sa Ma, harmonikom. Ček, ček, ček. i tako Samo da. malo, Darko, ne, ne možeš mi se razbacivati tim imenima, tim pjesama, ne očekiva da se ja neću povući za to. Samo malo, ti znaš za Hangman Jury. <laughs> da, kako ne. Majke ti, mile. Još kasnije, što si još bio? I Bruce Prince na Brilliant Disguise. Ja sam ti imao band pa, koji se zvao... Brilliant Disguise je ono, e, to je baš... A, ne, ne spominju to, to svi, ja znaš. To je jedan, ali Hangman Jury, da. A gledaj, to su bile baš te godine. Znači, koji su to generacijski bili ti 90. osnovne škole, izletele su dve kompilacije. Jedna je bila Crossroads, a druga je bila Big Ones, so big od big ones. Oh, I yeah. ovi su sa Geta Gripom bili po Uf. svim Hidepovima, MTV-evima, ne znam di, pet spotova više Silverstone, Liv Tyler, mm -hmm. bla, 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 bla. I opet je isti producenski tim cijelo mm -hmm. Bruce mm -hmm. Fairburn mm -hmm. je radio i te ploče. Mm -hmm. I onda ideš nazad na pump i na permanent. Oh. Jer su na best of od ovih pjesme stih. Mm -hmm. Tako da, eto, tuda mi to, ono, znači, stvarno, neka, neka. ono, kažem. Ja to čujem ali, je, osnovna, osnovna, osnovna škola, ali evo, meni ti se to sve, ja valjam vučem tu veliču sa sobom, <laughs> sa svom tom juzom, sve ove godine, ja valjda to nekako, ono, ostalo mi je u memoriji ne ne puštam, je, pa mi ostane a ja, ja, šta ponekad ti dobro dođe van kod produkcije i kod pjesama uvijek izvučem neku pjesmu od negdje ili za referencu kuriš, ko što si sad vidiš Homebound, odmah me poveže svjetsko si usna harmonika, da jury i tako mm -hmm. neke stvari kuju od, odmah data baza radi i traži nekakve sličnosti mm -hmm. ono to su taj, i slično otvara i ova i ova tu, imaju mi taj nekakav filler moment. Mm -hmm. ono, nisu hitovi, ali su nekakve kao, pff, zapazio na kraju, nekako. Da, Stime, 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 da meni ovaj bog Hangman Jury, meni je ta stvar jedna od njihovih najdražnijih, ako ćeš iskreno da rozmiti. jedna je, to... je bila, da, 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 gove Magic Touch, tamo se bilo Ne moš mi to, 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 to ne moš mi to, to. spominja, Magic <laughs> Touch. Tamo ko... <laughs> to, ko... to se sjećam naš komulac, kad je to staviš tamo da. gumi i onda, i onda dođe, i onda dođe ova druga i ono je mega a. hit u glavu, koji še posebno vijek doli i tako dalje, a, i da, tamo da. je bio naravno Angel i tako, to samo hitovim. Pazi, imaš homebound train, a imaš i downbound Tako je, to sam čekao da ja sam ti ja, e, ja sam te e To je pjesma. To je no, jedna od najboljih od Brucea. To je čovječe... Znači, to, to je to. I meni je bilo to pred točno 11 godina Bruce svirao u Trstu. Mm -hmm. I ovaj, već nakon prve dvije sam mogao tiš doma otvorio s Badlands. Uf. I onda je krenova No Surrender. To mi je stvar, majko yeah. moja. No Surrender, jao. Rekao, to je to. I onda u nekom momentu mi da je neko digao transparent downbound train i ovaj krenuo svira downbound train, da li je scenirano bilo ili nije, nemam pojma, uglavnom downbound to je... I had a job, je... I had a girl I ne, had something ne, going in this world ale, taj, taj sound tog telca na početku town. naravno, ne, naravno, naravno, taj fish mall fish mall s naravno Tako je. No je, da, tu, da, tu, da, tu, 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 yes. pa tu tu ta. I, I onaj break divana. na kraju, i ono kad sve padne, pa kad on govori, ma, one klavijature njegove... Ma a... da, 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 klavijature baš od pokojnog, ne znam da li je, da li on, Fineriči, a, a je on Deni Finelić, nije na, pokojni, ovo je... Napustio nas jedne neke od njih dvojice. Roi Bitten, Roi Bitten je svirao, koliko još znam, još je živo, bar se nama profesor Roi Bitten, gdje god je taj tip svirao, znači mm -hmm. njegovo sviranje klavira, to je nešto najbolje na pločama. Znači, čuješ ga na Making Movies od Strejca, na Svi of Nemoj mi to spominjati, to mi je najboljih albuma. Darko, što radiš? Darko, di ćemo? Malo skačemo, ali dobro, onaj kraj na kraj, onaj pam. Znači, to. Onda čuješ ga... Kažem, na, na, na Thunder Road, Uf, na, normalno, na normalno. svim ostalim stvarima od Springsteena, naravno čudo. Mm -hmm. I čak na Peter Gabriel na drugom albumu mu on svira istok i čuje, jednostavno to njegovo lijepo svjerenje. Peter Gabriel je jednom bio rekao da bi volio znat svjerat konklavijere. Mm -hmm. Znači kad bi mm -hmm. htio da bi baš volio znat tako. I ja se ne mogu više nego složiti evo s njim, stvarno. Mm -hmm. Čovjek stvarno ga uvijek mi ga je lijepo čut u East Street bandu. Kad on kažem, taj klavir odveze gore i, mm -hmm. i taj gornji i je oktave, jer je naravno dole zahuze to sve <laughs> s gitarama. <laughs> ali mislim, divno, evo, Predivno. ali šta je stvarno na tom Downboundu i na Born in the USA je ta neka vibra tih kljava. Aha, znači taj synth, nemam pojma da li je ili šta je bilo tad od synth koji je sad točno to, ali taj pad mm -hmm. e, na, na svim stvarima, tipa kao na I'm on fire. Uf. Znači imaš Dumbbell on i onda nakon toga I'm on fire, znači te dvije stvari, ta atmosfera, to je to, znači ono imaš straho. tu jednu gitaru, imaš taj ti imaš bubanj i Brule je naravno, kako ga zovem, od Milja, pjeva mm. ono, ono, on, tako je. Nevjerojatno, ne, ne, mislim ono, gledaj ovako, prva stvar, ja sam ti imao band koji su, zvali smo se Devils and Dust, dakle to ti govori koliko sam fan brusa. To a je, da. da to ti je bio da, do, Svi smo fanovi Brusa, to, to je, tako. Da. Je, on, on je. je isto jedan u onoj fazi kad ti ga neko da s deset godina. Starim. Moj prvi Brus je bio, znači, The River, znači, dupla kazeta, River, uh. Ties That Bind i Sherry tako Darling. Tako je, tako je. Kaže ne, River i... Stolen Car i, i to. Ured, Stol ma ne, čudo. Pa čudo, sve stvari, ono... To je to. I ovaj, da sad ne nabrajamo. nakon toga Born in the USA i onaj live peterostruki. Ostruki. Mm -hmm, tako je. E, to su bi bili prvi doticaj s njim. To taca ima nekih 10-11 godina. I tako da, Brusa, stvarno sam s njim ono od rane, rane dobi. Mm -hmm. Ono, on mi je stvarno, a mislim, kome nije, ali... Evo. Ima ih, naš, ima ih. Ima ih ljudi koji neće da ga a, upale zato što ga ono, svi vole. A ne, ne, ali valjda ti ostane od te neke dobi mene uvijek digne, ne znam. Ta ta emocija, ja mm uvijek -hmm. igram valj, sam i sam nekakav takav tip, pa me na tu neku emociju digne mm -hmm. ono, ta ta mm -hmm. taj ta, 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 ono stai, ne znam, tipa kad staješ bolim, to run, kad staješ Badlands. Uh, pa something in the night, pa, pa The river isto uh, kažem, taj raš, Jack Jackson uh, ke, Two Hearts. Uf. pa kas, ma ono, samo idu i pa, pa i kasni radovi Rising. Tako Fantastična ploča, mislim, ra... pa pa i ovaj Magic je meni ploča, radio, radio nove, kad krene ono Kida, stari, stari moj, moj. I Girls star. in the Summer Clothes, sve Uf. i, i, i Wrecking Ball, ma jednostavno je? ima, ono, ima. ima. on i ovih momenata, ali on većinom je to dobro. Ima spaze koji svi treba moći sve godine to vuć, ali overall, -over, boss je boss. Jeste, ono, boss je... To, o, od prvih dana do kasnih to, to je to, duša mm -hmm. gori i sve gori i svi sviraju i stavne overplay i divno je i mi Čoveče. volimo i to je to. Nevjerojatno, to to, nevjerojatno. E, meni, meni su ti njegovi uh, Darkness on the Edge of Town, onda mi je Nebraska i onda mi je, je, je ovaj, Tunnel of Love i onda mi je Born in the USA, ta četiri albuma. To mi je, da, da. mislim ima on i naravno i, ovaj, uh, i Born to Run i ona prva dva i ne na Human Touch. Born to Run je fantastičan, Naravno da to je, top. je. Ma odličan, Jungle Land, back streets, gore, <tip> <tip> dovi Ten Teven ove stvari isto odlične, ali, ali, mislim fantastičan. Thunder Road, daj kad krene, pogotovo onaj kraj. Pru, tararara, tarara, tarara, I pokojni Clarence na saksu kad poprati, stara, sad se ježi Je, eh. yeah, evo, evo, ja sam pa, sista, ima, Da. da iman, okay. iman, ova, ima, ova, ima, majicu bez rukava Piše Harley Davidson na njoj na Prava rokerska, mora sam se razumio, Nisam ni sumnjao, ti si uvijek Razumješ. I si uvijek to je to, ne, ne moraš biti unutra, samo Moram. kažem, čekam da nabaviš onu traper jaknu New Jersey soma. Aha, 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 aha. Tu ja sam čekam. sam pokušao sam sebi napred, nije uspjelo dobro. Nije uspjelo, to čekamo, to čekamo. Ne mora uspjeti da nikako čekat I još sam htio reći jednu stvar, da, da ne postane ovo podcast o Bruce Printino, a vjerojatno će se to dogoditi tu brzo. Uh, making movies od dar Tracel to mi mora biti jedan od najboljih albuma u životu, ako ćeš iskreno koji sam slušao, osim one pjesme Les Boys. Katastrofa mi je ona stvar, ona se ne uklapa u ono ništa, da. ali Tunnel of Love sama ta pjesma, to mi mora jedno od top pjesma, 10. znači to, je, 10. to. Znači, da, to da. je to, znači ta stvar je top i to kad slušaš, ne znam, poslije isto, kad baš sam skužio, kad slušaš, Killer se kasnije, ako si slušaj, mm, tako dobro napravljaju se ono Girl, so pretty to me Tako, like tako, tako, da, da, tako. Da, to fraziranje, pjevanje i to Ova ima na tim pjesmama svojim kasnije Kad su krenuli nakon Hot Fasa, znači već na mm -hmm. Sam stavnu. I idemo na neku tu Amerikanu, jer šta će nama ljudi govoriti, jer smo mi britanski band, tako da se tu, da, onda idu ti korijeni i tako to, ali je zabavno. Aha. I uglavnom čuješ te utjecaje Springsteena, dobro, ima i obavedu o Romeo and Ima, ima, je, A čuješ je, je. te, čuješ, tu, u, uvijek, valja, mi, mi smo tu negde generacija i točno čuješ te, te uzore na kojima si, naš ono, odgojen, koji su ti, ono, te ploče koje si slušao, samo ti to valja ostane, pa nadam se da nije samo ciljano sad ćemo mi ići na to ali mislim da, da se to sjeti mm -hmm. naravno ima tu i prljavaca nećemo o tome to je isto drugi problem kad krene mm -hmm. s na tanavo flovi na Marini, onda naš mm -hmm. pa onda baš tanavo flov više ne mogu slušati jer su mi to sad prljavci tako da šta ćeš <laughs> Je, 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 oni su baš, ga. baš, ba, ba, je, je a, bemo, svi, su, svi su, svi su, čoviča, to, Ali ta... oni su, ba, oni su baš, ono, taj fil, taj, to je ono, cilj, a taj rekao, da, da, trebalo je, trebalo je uzeti, trebalo je opet napraviti kuću, tu drugu pjesmu i to, na koje i ovi budimo realni pune već sadnjih 14 godina. Tako kuće, je, tako, je, je, sve je, sve, to mudro, sve to nekako e, smišljeno. Tako je, ali ako se vratimo prije svega toga, da, making movies, uh, Tunnel of ovo fantastična stvar šta je, stvarno, mm. šest minuta, isti kusur, ono, top, top, isto. I kažem, kraj, Roy Bittenov, taj Ako koji polete na kraju, jednostavno, digne pjesmu za ono... Odlično, yeah. odlično. Oh, Evo, okay. dragi naši Evo, slušatelji, Mali, podcast Mali, o Bruce i da. Dar Recima nastavlja dalje puno parom. Stali smo na Homebound Train, sad ćemo se vratiti nazad, ajmo poslušati, a vjerojatno tebi meni može najdražu pismu na albumu. Zove se Wild is the Wind. Rečenica, to jest riječ Babe nikad nije zvučala bolje nego ovoj pjesmi. Je li tako? Je, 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 Da, je, yeah, imaš pravo. To na to. Evo, uh, ne, rad, ne, ra, ne radi se, ne radi se, o starom klasiku. Ne, ne. Mm -hmm. <laughs> nego o novijoj skladbi. Uh, ovo je vjerojatno možda će se fanovi složiti, možda je najbolja stvar na albumu mm -hmm. ili Općenito je jedna u opusu benda. E, opet imamo tu jedan zanimljiv intervju nakon ovog Homebounda i svega ovoga. Mm -hmm. I nakon svih ovih priča o Springsteenu i ovome. Mislim da ćeš potka, sad će bit New Jersey vs Springsteen vs... kako ću ga nazvati? Smišljan, Smišljan? Da, je. da, da. O, da. Nešto napravite. I uglavnom, tu je fora taj intervju s tom klasičnom gitarom. Mm -hmm. Ili akustičnom šta je već, sad biči kao i zvuči da nešto prčka po tome. Mm -hmm. Ali taj isto taj neki prizor, ta gitara u to je u tom nekom reverbu. Uh, super je ta atmosfera na tom, znači taj početak je baš top. I onda krene u one sekste na gitari koje se isto kao mulac gledaš kako to ide, sve skupa i kreće onda u dramu onda idemo prvi vers i onda otvaranje taj pred friend tu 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 pa i konačno je refren koji otvara nekako i dobijate na prvu rekao bih ta pisma. Mm. e i kažem i tema ne bi rekao solo gitarista nego nekako tema bi bila više tema, a mislim je, bio je. bi solo ali kod tema više onako melodičan ono lijepo se ponovi na kraju tako da da wild is the wind top stvar topova preporuka, ko nije, ko je, zna o čemu se radi. Kada I on I kaže, I, I could have been the one to make your dreams come true. Sta. Da, šta će, šope, do. I onda sam Kružiš. on prodere B i B, majke ti mi. Ali miške, naš kad je divlji vjetar što ga oh, odvodi. Divlji vjetar. Kad on Baraba, to, to je naš, to je stari lok, ok, na, da, moraš biti, to je to, naš, sve super, ali... Ali voli, ja, voli da. on, ali cesta o, je cesta, ška, je. cesta je jača. Jača je. na je. cesti ima svako čuda, tako, tako da. Tako je, moramo, da Dalje, a, ali uvijek se sjeti djevoj. Tako i to. Je. O, e. Jao, Miki, I o, da. Filmsko, filmsko. Inače, stvar su napisali da, John uh, Bon Jovi Sambora, da, Desmond Child i, Dajem Voren. I Dajem, Dajem Voren. da. Tata, mata, jedna od, ja mislim, ona je jedna možda uz Max Martina, ja mislim, Mislim da ona je jača od Desmonda, ako ćeš iskreno. Ona ipak ima ovaj uh, i Celine Dion, ima i i ovoga, Aerosmith, Adamo, thing. ima više broja jedan od Desmonda. Aj, Ajoj, da, to su ti, da. A eto, vidiš. Ono, je. vidiš u kojim se ljudima, u kojoj industriji radi. Tako je. Tako je. Tako ona da, je pomogla, da. ona je s njima bila, ali zašto ova stvar nije bila single, ja to o svih ovih pusti da. pisama pa ne znam. Pa vidi za početak, mislim aranžman ima takav da nije za single, znači nema akapela pjevanje, nema, nema. Je, na prvu, je. nema ništa. Inter traje opet minutu, do prvog refrena je valjeno minutu i polu, dve, mm -hmm. znači sve skupa pet minuta i ne može Uh -huh. Jed, kad to tako kaže, je malo, to realnije, to... E, malo e, realnije, ali zato kad slušaš malo mjuzu, da nije sve konfekcijski napravljeno, uh -huh. iako pričamo znači o industrijskim uh, proizvodima, glazbe, ali pustimo sad, to, ne, ja to ne bih banalizirao. Ja uh -huh. Mislim da je to sve napravljeno kako treba. Tako i je. Da postoje ovakva onakva müza i da sve to treba znati kvalitetno i dobro napraviti. Uh, ali tu imaš tu jednu stvar, znači koja te uvode u tu neku atmosferu i dobro je sama po sebi, nije tipičan single da puca odmah u glavu. I to mi se valja kod i sviđa. Mm -hmm, ne možda, možda. možda bit. Je. Pa da, ne može sve biti. Zamislite da je cijeli album, da je svaka ono, pa Ma, to bi biži, se u glavu čovječe. vjerojatno. Tako da to, tako je. Da. Goreko, biži, biži čovjek moj. Idemo <laughs> mi dalje, ako, a? E, idu, iduće dvije ćemo u komadu ću ih za, zapustiti da svira, jer ovo biti je, intro. Right Cowboy Ride right, Stick to Your Guns, jedna vidu, skupa ka prsti A ne da, kao je, ali pazi, uh, right Cowboy Ride recorded in mono. Tako je, Kože, tako je. što je bilo, to je bitno, da. U biti tu dolazimo sada do tog nekakvog šoka u albumu, gdje stvarno čovjek ne očekao ono koje sad ovo, mm -hmm. baš zato da ja se pojavi dogodile. taj taj mono zvuk koji se pojavi i ono, kakve uopće ove pjesme, šta je, je ovo? Je, ono, je, e, a, Olako, je. Ako ja, e, To je isto pora ovog albuma, da. Ka kako ne, pa misima i kasnije. Čak, ajmo, ajmo prvo da je pustim. Ajde, ajde. Evo ga, uh, Ride Cowboy Ride i Stick To Your Guns, oba dvije za redno smo i čuli, iskreno jedna ova traje minuti, pa ovu smo malo skratili. Ovako, uh, samo da ti ispričam jednu priču da je ne zaboravim. Jedan moj prijatelj, kad sam ti imao band prije 100 godina, prije sam da Dasta imao sa. band, zvali smo mm -hmm. se Rocks, po Aerosmithu albumu Rocks, tako smo se zvali. Ideš, okay. I onda smo se nakon toga preimenovali u, u, u grupu Paris, a zašto Paris? Zato što je Poison bio Paris prije Poisona. I onda smo mm -hmm. bili u Pariz jedno vrijeme i onda se to raspalo, otišao svak na svoju stranu, ja sam osnovao del Dust i onda su imali par pjesama na youtube -u. i onda ti hoću reći taj jedan muma koji je sa mnom svigrao, Franko, Franko ako slušaš, čak i moj veliki pozdrav, ako ga uspije natjerat možda mi on dođi isto u podcast, možda ne, nisam baš siguran, jer radit ću bonus epizode, vratno o solo albumima svakog od njih pa ću njega isto uvati da mi barem dođe na Stranger in this town i onda se sjećam kad smo se družili ono vrijeme, sam mu posudio CD i onda ti on slušao album pjesmu po pjesmu u to vrijeme vrijeme, tamo ni 2008, 2009, ne se više točno. I kaže da je bio u sobi jednoj i počela svirati ova pjesma i mislio da mu se zapalila linija. I nije očekivao ono da je otrčao, da ovo ti ti gori. Ti gori. Ne, ono, what the fuck što so? Što je ovo? nije mu ništa bilo jasno. A je, tako da, da to. ima malo taj neki sound, da, e, ono Kad kad, sam kad čudan, to, to, to je. Kad, kad to ne očekuješ, kad nisi upoznat tim pošto ja stvarno nisam dijete ploča, ja ne volim taj eto iskreno, ne volim taj zvuk nisam, Ja sam dijete CD-a i onda a meni nemaš to. što ja, nema što tako. A mora reći, ne to, udavite ne me, ne, ne, reć, ne mogu. Ne ja ih volim imati, ja volim je. da mi stoji, ja volim gledati onu vašu što što se mi poklonili, volim to sve posebno našu posebno, ta ti najbolja to. Tam je najbolje. Kako, je i potpisana lipo i svaka vam čast. Ja to volim glasa, sa strane, ja volim slušati muziku na slušalice. Znaš, ne, ne, ne. vidi, ono, kad su bile ploče i kazete, pogotovo pazi na kazeti, isto si misli da ti zavijaju da je nešto nije kako treba kad se to desi. <laughs> I na ploča nije. Kad su bile ploče, onda je bilo ono, ajme majko, kad bi se pohabale preskakala ili kakva bi bila. I s pojavom tog CD-a smo svi bili, uaa, što je bilo to. Mm -hmm. I sad valja opet kad smo dobili sve najbolje, sad daj a daj mi ono povloću ipak. Mm. <laughs> Dobro je medij sam po sebi koji kad ga uzmeš ima tu neku vrijednost i to i guž ga je stavit, barem meni pričam, ali pustimo sada o audiofilske fore. Right club je ride Znači, sve smo čuli, to je to. Uh, radi se o, o ovom nastavku što smo rekli. Mm -hmm. A tu isto, majko moja, pazi ovo, John Mojović sam i Holy Night. Stari, ono. da, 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 Holy da samo, night. samo hitovi, da. Samo najbolji, samo all, okay. best of the Stick best. To your guns, jedna balada, so you wanna be a cowboy, naći svi cowboy, ništa bez cowboya ništa, nikako. from the west. Cowboys and Indians, ako nisi cowboy, onda nisi muško i to sve skupa, to, je. to to mora biti, sve je jasno. I to je to, stick to your guns, say nobody's gonna hurt you, baby. <laughs> yeah, kužiš i tako je. Majke Aim from the heart, my darling. No, no, no. Ain't nobody gonna rečte. hurt you. Ta, to su već te, da, da, but only if you have to. Oh, aim aim from the heart. You can go to war, but only if you have to. Tako ma. je. Tu, so tu su već bile te mudrolije, su već mm -hmm. bile tada. Oglavnom, opet jedna simpatična znači balada i stvari. Rekao bih opet još jedna od tih himni, koje mm -hmm. su... Ta nije bila single, koliko znam. Nije. Ali je isto, mislim, nekakav da fan favorite, kad bi se pisao, mm -hmm. pitalo, sigurno je... Pa evo, meni ti je draža od ove iduće, koja ide. Oh, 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 o, oh, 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 pa, opasne reći. Pa, pa saznam, skoro nekako i da je. E, a ova Posti, izliza na no. E, no. e no, ovaj, no. Ovaj. mi je taj refrenčić kad krene taj stil, ono i sup, e da, odlučan je rif na G3. Znači, taj intro odlično, je to, bravo Sembo ono, Sembo, tako je A htio sam ti reći tako da sam slušao Ja ti isto volim slušati Ko što volim radi podcaste, tako volim slušati tuđe podcast, Imati jedna ekipa ti se Shout It Out Loudcast Koji su ti veliki fanovi kisa I to te je krenulo sa kisom, samo kis, kis, kis. I nekako su mhm. oni se probili, razumiš Ljudi nisu normalni, pre, pre ludi su I pođeli su ti dovlači drugi imaju ja mislim, 500 epizoda su izdane vanka zadnjih 5 godina i zadnja epizoda koju sam slušao jutros bila im je Ghost Holy Night. Dakle, ženska koja je sve te pjesme pisala i drugim izvođačima, uključujući i zato su oni nju dovukli. Žena ima knjigu vani, knjiga se zove I am the warrior. Že, luda je kakupus ali na onaj dobar način. Super, postavljam ove 80 pjesme. Tako, ona, ona je, Benatar je napisala Love is a Battlefield, to je jedna od poznatijih. Ozbiljno. Tini Turner je napisala, Simply the Best je napisala Tini Turner to jest prvo napisala ovo i... Ša, nije ovi za Battlefield je ovaj, njezin kak se zove, Ronaldo, ka, kak se zove, muž. Nije, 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 nije ona, je, ja sam isto mislio da neko drugi, ali to ona je, inače ta jer i onaj... sam gledao nedavno da su kao htjeli oni tu stvar kao single, pa da su im izdavači govorili, ma nije ovo dobro, kao neko aranžman u drugom, jer je u biti napravio, muž je napravio taj riff, taj, isprogramirao je Lindram, uh -huh. i, i dobio, tako da mislim da je možda je dodala neki dio teksta ili nečega, ali pjesma je načelno njihova. Evo, piše ti, piše ti, piše ovako, Holy Night i Mike Chapman. Dakle, o, mislim da ona bila u vezi sa Mike Chapmanom, ova bog, Holy Night u to vrijeme. Je i Nil Giraldo, on je... B Neil Giraldo, ne vidim, Giraldo, izvinjavam Producent je on tu bio da, s njom, evo, ovo, on ono, vamo tamo. Nick Giraldo, tako e, je, Rinaldo, e, Ali baš sam slušao taj podcast i ona baš priča o tome kako se nju nije svidila, kao pet Benatar, ta njena verzija, da je, oni su nju napravili puno sporije. Uglavnom, samo sam ti tio reći da je žena zmaji, znaš koju i radila ne znam, Rek Dolje na primjer Ar napravila, ali ona ti je promijenila uh, Rek Time se zvala pjesma i oj, da, da, to ime vi nam mi je poznato ime, to je na i ona da, je sa Bran Adamsom radila i radila Ma nas Aerosmithu, još jaje to je bože žena je, razumiš, zvijer. i ono, baš, to baš na svoj je, posao su tad su bili ti, danas su drugi koji to radu u industriji to je to, sada je Ran Tedder tad je bila dalje a no, ono, mislim naš, uvijek svako doba Industrija mm -hmm. industriji ima nekakve svoje autove koje rade, mm -hmm. njih pet radi na jednoj pjesmi, to mi je ono Ali dobar mi je Rantajder, e. meni, meni je rant, teder, dobar. Volim je, pa, volim, zna zna znanje, volim da, da, zna, zna, yeah. da zna, zna čovjek. Uglavnom Uglavno, idemo, uh, da. Stick to your gun smo riješili, I'll be there for you, kažeš ti broj deset? Ili kao što bi se oni zafrkavali na Assess uh, uh, kad govore I'll be, we'll there for you, ona puknu smiha, onako pijani, drogirani, ne znam, bili na nečinu, no, ne znam što. Uglavnom, I'll be there for you, drugi broj jedan s ovog albuma, pjesma traje 100 godina, ima fantastičan intro, ima super spot, kad sam Bora nagnao, naš šešir, pa naš kao, kad se one, one mote što imaju, ali ova no, pjesma... Je... No, no ne znam, meni, je, meni se sviđa, sviđa mi se taj bluzerski dio pjesma, kad dođe refren, refren je toliko isforsiran, toliko očekivan, ono na, na, sigurno odigrano, ali kad da, je... A prvi dio su Beatlesi, Ta, ne Don't izrazati. Let Me Down. Da, tako pa, je, tako je. tako don't je. Let Me Down, stavi moj, ja ne znam kako ih to nije niko, ništa, ono, e, ovo i guess this time you're even really Tako Beatlesi. je, tako je, <tabili> I, je neši, da, ne. Slično, slično, skoro slično A ovdje You see me down to the river Šta je kraj, ono mhm. Znači, e, isto je Isto je i onda je refren Koji nije isti Ali recimo taj vers je baš Su Beatlesi, ono Još uh -huh. govore kao na nekom live-u Ovo smo ukrali od Beatlesa ali naravno, nisu svirali ovu stvar, svirali su nešto drugo. Svirali su, ne, nešto su, ona ona live kad pjevaju i, i, i Bad Company kad sviraju b, b, Shooting Star, to. Ma da, star, nešto, ali nekako meni uvijek mi je bilo ovo, baš ono na prvi, čekaj malo, zašto niko ne priča o ovome, ono, baš, don't let me down je ono. E toga, mi ćemo sad pričati, nisam znao. ali, znači. eh. pa baci malo. Oću, Oč oću, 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 to vrlo, vrlo kažem, vidit ćeš slično, isto mm -hmm. se dvoglas vas desi i, i tako dalje. Ono mm -hmm. što je meni u toj pjesmi odučno je kad se prvi put pojavi ovaj dio And baby you No know My Hands Are Dirty, je to prvi put, je drugi put. Kamu sam borao bora leti. Da, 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 a... da you No know... Tako sam bolja pijati ove gore. Te vokalize još dodaje. Znači, taj Tako prvi dio, taj, ta terca, ta taj dvoglas koji oni potegnu, to mi je uvijek nekako igralo ono, to, to, to kasnije, kasnije se ne desi, kasnije je samo John u drugom dijelu opet ponavljuje taj dio i tu ostaje on sam mm -hmm. i znam da mi se ta magija nema nestala, nema magije ovaj prvi dio kad potegnu obojica to je strašno sad ću malo kao Aleksandar zvučat ali znači, ovaj, znači tako je to je to. Kako je Stankoviću, nebo se spojilo sa zemljom. <laughs> I to je jeste, to. Nebo se kad my way. E. Tako i tu, kaže, čisto pričam nekakve ono osobne doživlje. Da, da, razumim, kad si Nešto naravno. čuo prvi put, ono, vjerojatno to ne bi neko zamijetio čuo. A meni baš, evo, taj dio mi je uvijek ostao uvijek u toj pjesmi. To, to mi, je u biti najbolje, valjda, u toj mm -hmm. pjesmi mi je to. Znači, taj stik, tu taj Valentine, kad njih dvojica, kad ta dva glasa, valje, to mi najbolje. Baby I, I valj, no, i... A baby I know my hands are dirty, to kaže. Da, je. i to je ta vokaliza od ovoga gore što se ubacuje, to je najbolje. I valjda ono kraja, ta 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 to je okay. to. Tako malo je. modulacija, I wo, ona i... modulacija mi se ne sviđa na kraju, ono mi je nešto drugo, ka neka a, druga. A, ne. moraš još malo mis poginuti, Mislim da od, da ubaciš i ono pjevanje, wow, wow, wow i to sve da ubaciš, ali... Tako je. I moj još imati još i taj, I'll be there for you down, down, bam, bam, love hurts. Tako je, love hurts, jeste. Down, down, down tako da moraš sve to staviti, cijeli heritage staviti cijelu u jednu pjesmu i to je onda i onda dobiješ uh -huh. top. Yeah, tako yeah. da modulacija ok. i imamo stadionski dio, wo wo wo, ljudi pjevat. Tako je, moraju, moraju, eh. Ljudi yeah. će pjevati, znači sve su stavili. Publika sudjeluje. I tu neku ruku sada bum završava da su tu stavili biti novih deset komada bilo bi isto, vjerojatno bi ploča manje patila, obzirom uh -huh. da album ima traje podosta. 50 57 minuta skoro u vremena. Ma da, skoro u vremena, ne znam da li je to bilo na onoj poloči ili su stavili na dvije, nemam pojma. Je, ove, iduće dvije u pravu si. Ne, da. ne znam. Ne, kad sam bio mlađi, bile su mi prva lega, pogotovo 99 in the shade, ali evo mi nju zasvira, pa ću mi onda njoj čakulati. I'll be there for you, rješena 11. Tommy and Gina ponovno ispominju. Ok, 99 in the shade uh, Što? Što reći? Kao Wild in Mišta. the streets part uh, 2 O, oh, tako je, o, oh, tell the boys I'm on my way To je to I got the radio blasting in my old man's Chevrolet, čudo Toliko čudo, čudo. Da, forsirane sure liriksi Daj Dinan opet taj nekakav intervje ima zanimljiv s tim je, vokalima. Je, i to moram Tratu, tu tratu, I onda klasično kasnije ide u tu nekakvu rock pjesmu koja je mm -hmm. ono baš, baš filler bi rekao. Znači ovo baš lider. album track. Da da, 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 baš, baš ljuti. Uh, bolji mi je Homebound, mm -hmm. ali onda ide ova tu, da. Da, da ne, ne znam ti šta je već previše. Da, mislim da je jedno simpatično kad se pravi na Axis All Areas negdje Tako. kad igraju neku odbojku, neki vrag 99... <laughs> i stik, pa, i onda ti o oh, vidi ovo nije loše Aha. kao onako ti prođe valjda u nekom kontekstu kad je gledaš ti ti je okay ali realno najdi ne ne eh, ništa je, je, istina istina mislim da, mogla bi da, se da, evo pa, pazi koju ću činjenicu sad izvući dakle 99 in the shade jesi li ti gledao film koji se zove Navy Seals iz 1990 sa Charlie Sheenom i Michaelom Binom Navy Seals ja, ti Nevići, to više zvuči da da. poznato? A da, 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 poznato mi je nešto. Tu past je onaj film na tragu, Top gun američki Ej, oj, da, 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 da. I onda Ej. ti je Bon Jovi tamo napravio verziju uh, uh, Boys Are Back In Town od uh, Tin Lizzie. Imenu. A, od Lizzie, okej, okay, da. E, I onda ti je ta pjesma, mislim da je to baš u, identične su mi. Kao da su napravili, ok, 99, sad ćemo napraviti, ne znam koja je prije nastala, vi nisam toliko dovoljno istražio, ali ova pjesma, dakle, 99 in the shade je baš mogla biti u tom filmu kad oni igraju golf Ove баш на кој што се рекао игра одбојку. Топ гановска е песма. Само што не е толку добра да би била на тон саундтреку. Ne, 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 ne to nikako. Ne. Danger Zone ne može, tako da žao mi je. To, Majke to. ti mine, Top Gun soundtrack stari. Mi Isi se I si gleda Top Gun kuklan... 2. Da, da, i dva puta sam ga u Ma to, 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 to je najjači film, to je to. Kad je, kad je on krenija, kad su oni krenuli is identično, dakle, krenija film identično kao original, ja... Da, mora za fanove, to je to. Samo Ali ono odlično po, pogođeno je ono pa ajme majko. Odlično, Steve Stevens ide, ajme, tema. Ajme majko. Kevin Fortema i onda Danger Zone i Uf. vozi staru kavu, vozi kasnije, vozi novu Stara. kavu i to je to. Nevjerojatno, nevjerojatno. Ne, ne, nevratno, ne, pa ne, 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 ne. Film zabave, evo. To yeah, je taj feel yeah. good. To je taj feel good film, evo, šta reći. Tako je. To uh, je to. naj, shade... ne. Evo, preskačemo. Dosta Pred, ne, previše. Pre Previše smo uopće to... Tako je, je. Yeah. I šta? Nisam znači, ja zadovoljan s njom, nisam. Ajmo mi se na 12. Da, i lagano da, ovo. Da, da, rekli da. bi Ameri, wrap up a -ti. Love for tako. sale. Ako ćeš iskreno, volimo ovu stvar zato što su se potrudili napraviti malo neobičan kraj. Dakle, drugačija je ne, totalno Ne, ne, na, ne na voliš ovu stvar zato jer si ti sigurno možda imao, opet se vraćam na VHS. Naravno, an, MTV Unplugged, kažeš ti. Ne, an evening with Bon Jovi. Naravno, naravno. Jesi imao. Nisam imao VHS, ali sam imao DVD da, spržen. Ili šta je već, vjerojatno ima sad na YouTube-u. Je, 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 ima na Ali uglavnom, e, i tako da tu stvar nisam tu pretjerano doživljavao dok je nisu valjda izveli tamo, mm -hmm. gužeš, tamo su izveli, to je ona tipa video bit of soul sa Fate, a tako sve je, neke tako pjesme, je. Majko moja, ako je ono kao šta, i onda poslije vidiš da je u biti cool, da nisu loše mm -hmm. stvari pa tako je Love for Sale. to je, a ne znam šta nekakva pouza, frekancija, šta bi bilo, isto je taj neki... Ono, stavi jedan mikrofon i snimaj, mm -hmm, uzmet mm -hmm. metalice i šuškaj. Mm -hmm, šuška, Tako je, da je ne, baš u tome, uškaj. ovaj. pa da ono, neki ono, bi Jerry Lee Lewis, šta bi rekao. Je, je, to top. Oni su često da, to da. vrijeme izvodili, te se da su imali one one neke ovaj, kad bi se oni svi kao našli skupa, Sebastian Bach i ovaj Vince Neil, pa bi oni kao pjevali te blues standarde, vratno su po tome, ono, to je bilo... Pa to bilo je da, kao nešto što su stavili, mislim da čak piše samo malo, Love for sale dijetono, aha, tu smo, tu smo, samo sekundica, negdje piše, aha, Love for sale was recorded late one night in the swamps of Jersey at a place called Chalet Sound by John Allen and Chris Cavallaro in the middle of one hell of a party. Opa, tako izvuči tako i kožiš ti to. Eto, Stari moj. Eto. Stari. I to je to. A vidiš nismo se dotakli, malo sad čitam dalje. Art Direction cover je radio Hugh Sime. kao Hugh Sime, inače ljubitelji grupe Rush. O, oh, znači oh. da je to čovjek koji je valjda napravio ja mislim sve omote, kavere, mm -hmm. grupe, raš. Nisam fan tako da te to meni apsolutno ništa e, ne znači. Onda moraš malo i to ulovit kad stigneš jer si ti taj tip koji bi to trebao malo poslušati. ako nisi pa, stvari ću ti poslat pa mislim da ćeš se upecat lipo Eto. si me ovaj l l l kako bi rekao lipo si me kroz kompliment navukao da nešto poslušam svaka čast. ali evo Hugh Simon, toliko o tome e. već kad smo već navoli znači produkciju smo koji je mm -hmm, da je još jedan mm producent -hmm, tog doba znači mm -hmm. O, da je Smita što smo nabrali, Get mm -hmm. a grip, Pump, tako Permanent je, Vacation, ACDC, Razor's Edge. Jeste, I, po, uh, nemoj mi zaboraviti Poison, uh, Flesh and Blood, to je isto radio bro. Da, vjerojatno, Najbolji i Motley isto. Pločuje, motle, nije. nije, nije Motley nikad radio. O, o, o Motley je radio Bob Rock. E, glavnom, znači, produkcija skupa, zajedno znači, sa ovim vragom, znači, engineer and mixed by bob rock znači dame i gospodo bob rock nemamo od njemu šta u, previše govorit čovjek što, koji što stvarno sam kasnije čovjek je koji je dokazao u više navrata da stvarno zna znanje i da zna snimi rok ploču, mm -hmm. ono baš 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 kako bog zapovide, baš je. Cjajma, da to je to i to je više Mislim manje da smo to album, o tome... na što album. se sam samo tio reći, dvije stvari, ne znam da li Svobodno. znaš album, album je trebao biti dupli, oni su ga planirali duplo ga snimiti. Kao? A pa moguće, obzirom na minutažu kakav je, vjerojatno e. je i moguće da, da je I onda biti ti je, i... I onda ti je puno ti pjesama ja demo snimaka kružilo po internetu i oni su ti prije par godina, kad je ovo bilo, dvi i da vidim točno. Ovaj, ja to slušam na Tidalu ili na dizeru, Oni su ti izdali doslovno, mislim, 3 CD-a sa demo snimkama, sa pjesmama koje su trebale biti na albumu. I oni su bili uvjereni da njihov album treba biti dupli. Ovo, bolje da ga nisu izdali dupli, ali ove pjesme koje su izašle su dobre, ali oni nisu U2, oni nisu Bruce Springsteen, oni nisu Peppers, nisu takav band da bi ljudi to popušili, ako ćeš iskreno. Ja njih obožavam, stvarno ih volim, ali mislim da dupli album u njih u to vrijeme ne bi to upalilo. Pa da, ne znam, evo, ne znam ti šta reći. Ja, e. meni bi pavelo u tom doba. A tebi bi <laughs> e. A dobro, i u, era izdali, u e. Upavilo bi, sigurno bi upavilo, pogotovo... A ste neke kao novčane strane, znaš da to duplo više promocije... Ne, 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 ne nije mi jedin novčanog ako je duplo album je dobar, ti, ne znam, kad imaš Use Your Illusion, ja bi tamo pobacao pol pjesma bi i jedan dobar album bi složio skoro. Use Your Illusion tri. Jer op, ok, ok, mislim, okej ok, su te stvari, pa smo ih svi na, na, ono, na silu, si ih slušao, mm -hmm. slušao, slušao, pa si na kraju stvarno neki postali dobro, ali ne znam, kad staviš Appetite for Destruction, nemaš loše pjesme. Oj, no, tamo, malo, kolje od prve do za, eventualno moram navesti tipa Auta Get Me. E, možda, možda, ajde, ajde. Da, je, evo, to mi je najslabije, čak možda You're Crazy bolja ali ono, te dvije su mi uvijek bječe. Ovo drugo, znači ovih deset ostalih, ono, all killer, no filler. Jesi, mm -hmm. znači, ti, jesi no. ti više akustični, you're crazy guy, ili električni sa epita i ta? Pa šta ja znam, evo, možda sam čak više za struju. Uh -huh. Čak sam više za struju. Da, ona na lajzu me malo davi. Lajz, znamo šta je. A ne, odlični. tamo je, tamo je, mislim, one in a je najjača stvar tamo. Da, toliko okay. jednostavno, ne? Honest. Ma tamo nekako vani na je i do, za je, kuca, je. E, a... kraj lijepo one, riff, ono, kako bas, ih je to, ali to, misli, da. je se vidio sad kad su objavili ponovno kao da nisu smjeli izbaciti vani, maklje su je sa streaming servisa jer spominje rasizam tako i, je, i to se, tako je tako je, ali Nije meni je stvar do, je, ja kužim što on hoće reći no on je dosta dobar, to ljudi zaborave bez Axl rose da čovjek Hugo, dobro pjeva on je jako dobar uh, uh, tekstopisac, on je uvijek te neke metafore ima koje možda neka nisu ni pasali u te, taj hard rockerski džir, ali ja točno Značno, razumijem što je on htio reći to je pjeva iz pozicije momka koji je došao iz nekog sela u veliki grad i što se tu dogodilo, ali eto, ta umjetnička sloboda, nisu mu dopustili da se danas tako izra izrazi. A, da, a, možda je to, možda su bila neka druga vremena kad je to bilo, jednostavno su bila druga vremena, kažem, ja isto sad se sjećam te pjesme od onda. Uh -huh. Znači, uh -huh. mogu ti reći kako je doživio dečko od 10-12 godina koliko ono, uh -huh. tu pjesmu je Used to Lover i Patience i tako dalje. I, Bože moj, kad smo svi čuli prvi put Rocket Queen, da ne uh, objašnjavamo dalje. To, da, je to, da, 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 yes, da. to je to, yes. To je to, to. Uglavnom, je. Uh, tako da, šta je, ko kažem, ja sam to tek kasnije ubrzao. Znam da je friend isto govorio, ej, vidi, pazi šta pjeva. kasni mm -hmm. kad smo imali već u 20 je to negdje, ono, vidi šta pjeva. Mm, uh, ona tek ideš, počeš ići za tim, je, je Da, tamo ono, što ali što taj riđe, prvi dio, eh. di, k'o nešta si kužio, daj. Pa, pol mm. toga, friendovi, nisi engleski po znao pola i. <laughs> Da, ne, yeah. ne, ne pol pjesama si mislio da pjeva, ne znam. Znam da je prijatelj pričao kad su Kalt pustili u Palahu. Aha. 87. i to da su ljudi Wild Flower, da su pjevali Wild Flower, znaš, Wild Flower, a Ciao yeah, Baby i... Idi su pjevali ne, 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 ne i, i, e, i to ono, to je yeah. dosta, dosta toga je znalo biti našo to, tako da pogotovo kad smo bili muvci znaš koliko si znao tog engleskog i toga, ono, mm. ok, ubralo se to dosta brzo, ali recimo ako bi ti neko dao snimku gdje nisi imao naziv kako se pjesma zove mm -hmm. i to, ti si svakako to mogao ovaj, misli da pijela ili izgovara, to su one to je jedna priča, ako bi mi mogo pustiti onu pjesmu Richard Touch Me a Richard Touch Me? Richard Touch Me, da na radi se o personal Jesusu na odi peš moda. Kože je pita ako može ona stvar Richard e, touch me. To je to, da. To su te zgode, da, da, Lavi iz to, Indije to. i to, da. E. A uh, čekaj samo malo, rekao sam jedan Fun Fact dupli album, drugi, al drugi fan drugi Fun Fact album se trebao zvati Sons of bitches. Kao, ali ne, ali ne kao sinovi, ono kao bitch nego bić, kao Sons of bitches. Sinovi plaže. Da. A mislim trebao se i Sweeper izvati Wanted Dead or eto i vidiš, tako je, to, je, je, da. Al to valja ispričao u podcastu prvi pa yes, je pa to sam već prešla, da, ali znači, znači, Sons se of bitches, da, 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 da ako i pa, je. Manujer, naš, je Jersey Shore, da. Tako je. Da, daj me Jersey Shore, star. I do toga smo skočili, bok te vidio, ja, Došli smo eh? i do Jersey Girls. Ah, smo. Došli ah, do Tom veica. ali dobro. I Springsteena, naravno. Tom Veica, original Jersey Girl ko nije čuo, neka ga je stid. Mm. E. <laughs> tako je. <laughs> je To se dobro rekao. Uh, e. Ovako, čekaj, čekaj. Došli smo do samoga kraja. Još par stvari i onda ćemo privesti ovog kraju. Ovako, uh, album ima 12 pjesama. Nekako sam odlučio da bi na kraju svoje goste volio pitati Dvije najgore pjesme na albumu, ali ne ok, ne najgore dakle da se da gadi, nego jednostavno ima sad playlistu, sraže sebi na neki streaming servisi, ok, stavit ću ovih deset, ove dvije ću preskočiti. Koje bi te dvije bile? Na, na, o, na album? Na New Jersey, je. New Jersey. bi dvije, ono, su Pa de, prva najsvabije. je definitivno 99, mm -hmm. ma ja bi našta, ja je možda skinuo zadnje dve. Zadnje Evo. dvije, jel? Pa da, mislim, Love for Sale je simpatična stvar, ali nekako mogu bez nje u životu. Mhm. Mm da, skoro, pa, mi je, mi što... skoro mi je Homebound bolji, evo, naučio se šati, kažem. Mm -hmm. Evo, Ride Cowboy mi je odličan, to mi je super. Mm -hmm. Ta intro, to i lijepo se nadoveže s Tiktor Guns, to mi je skroz cool mm -hmm. stvar. Tako da u principu ja biš karta zadnje dvije, evo. Pa mogu ti reći da viš nisam nikad iz te perspektive gledao da bi mogao, ali stvarno deset pjesama zadnje dvije da se maknu, je, dobro, ok. Da, čak, ni to... čak nije ono koja je najgore kao, nego ne, naš ono, koja ti se najmanje, ne znam, naš ono, sluša. Da, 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 da. tako, tako, najmanje nekako. koji ćeš upaliti, ne, upali s namjerom 99 ili ja nikad nisam s namjerom upalio. Da, da, a nisam si, boga mi, nikad s namjerom stavio ni off of u kako mi je Istina. Super. je, je. Naš ono, ipak govorimo o bendu di koje su jače, znači, bend koje je poznat po stvarima, a bojim to be my baby, znači, mm -hmm, stvarima mm -hmm. koje su, koje koje ono, mm -hmm. Doboško pištolji pištolj da puca kuješ, što tako je to? Je, tako ne, je. Znamo. Znači, Sve ono znam. poznat je, tako je, poznat je po tim stvarima i izrazito je poznat po baladama. O, Naravno, po ovo, baladama. Znači, da ja spomenemo, kad budeš došao do Keep the Feta, na Bed of Roses. Uf, uf, uf. Kasni i tako dalje to. znači, je. band mu je, kojemu je jača strana te, kažem, balade i rock himne. Mm, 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 mm. I tako, tako je da ti njihovi simpatični pokušaj su simpatični, to je meni nije. sve jasno, ali onda ćeš staviti možda nekog drugog izvođača koji je u tom filmu i kad ti budeš bio raspoložen za to ćeš to slušat. Mm. Ali okej, okay, evo, to je okej. Okay. Znači, najti na jednostavno ono pjesma koja je nepotrebna, mm -hmm. bi, ok bi, okej, okay okej je, može, mm -hmm. ajde, sad već godinama šaguješ draga, love for Sale isto ok stvar, ali nemamo si lagat. Je, morat ću se s tobom složiti, eto, e, morat ću složiti, meni su isto te dvije. Saka se iz te si perspektive lagat. nisu mi bile dok nismo razgovarali. Saka, to, saka gledan izbe sebe po opis, pisama, stvarno te, te dvije to ja bih isto maknija. Dobro, pa okay. prije smo bili ono, govorio living in sin kao ona living in sin para to šta je ona pjesma kakva jo, je, je. <laughs> ali ne možeš reći, to ono, ima vibro, to otvori, to ref je, i je. to, ono što govoriš, vrisak na kraju, sve drama, Stare nema sin, kljava, David Bryan na kraju, ona kljava, dionica moj je genijalna, pa, če, če, uh, če. jednostavno nije, nije usporedba, evo meni mm -hmm, kažem, mm -hmm. ja bi mako ča ove dvije i to je deset pjesama dosta i previše, tamar, rekao tamar, bi za ovu eh. priču, je, i to bi uskratili koliko bi onda album trebali, ova traje četiri, po ova traje četiri, aha, skoro 50, 50 minuta. 50 minuta. Ta man, ta I dalje puno, i dalje... Je. I mislim, dalje puno, kažeš, je li? Nije puno, ta man. Ali dobro, taman. mislim, ove neke pjesme imaju intra, koji viš, Blood on Blood traje 6 minuta, ova traje, Leo Hands on mi traje 6 minuta, to bi se moglo treba, okinuti malo, je? Ne, ma kako kad moraš navući ljude internet? pogotovo Leo Hands, sjećaš se spota. O oh, spot još već drama. Penje, tako je, kad sam penje, pa izleti intro, kroz kad ono... Sve ide, ono, to sporo, drama, pa jakna, pa o, pa Stavim. to. I onda kad izlete njih dvojic, ma ne, kraj. Krak, na krak. onom Jersey stadionu, šta je reći. Tako reč? je. Uf, sve ovdje. znaš Okej, okay, čekaj, dvi, dvi najgore, dvi, ajmo reći dvi najlošije. Koje se dvi najbolje? Dvi najbolje pjesme na albumu. Koje bi to bilo? Uh, pa šta, ja bi ovako na prvu izdvoj... A da, a bojom to be my baby, wild is the wind. To je to. Pustit ćemo ove hitove, to već Aha. preko glave idu van. Ja da me sad pitaš, znači sad broj jedan, onda da me probudiš ne znam kad i New Jersey, meni je New Jersey born to be my baby. Mm -hmm. I onda druga stvar bi bila Wild is the Wind. Mm -hmm. I onda nakon toga, znači to je, to je to, a onda nakon toga zanimljivo si, nemam pojma da li možda vladam Vlad, Vlad ili Stick to Ergans. Mm -hmm. e. iako, im... iako Leo Hens koliko god da je, ali onako, kada slušaš u paketu s nekakvim drugim pjesama, mislim da bolje bolje legne nego da ide samo nju slušati. Mm -hmm. Ako si mm -hmm. stavio nekako ono i nju i ovo drugom, ok je okay, stvar. Vjerujem da je uživo kad krene stadionu da je euforija, uf, uf. da se to svi pjevaju i to i kad kaže come on, kad uđu u riff da je to ludilo, mora come biti da svi ginu i da svi ginu. I, da svi ginu. E, I tako da mislim da pravi doživljaj te pjesme je live, definitivno uživo.

evo potpis nekakav kažem, to mm -hmm. jedna ovakva, jedna onda wild malo, malo drugčija mm -hmm. i kažem, jedan album koji ako je onaj prvi bio, znači sigurnjak sa onim singlom što smo rekli Slipper ovo ovaj, je neki nastavak gdje je trebalo Naravno, turnija je trebalo, što smo rekli, četiri godine, poteglo se nakon mm -hmm. ovog, nisu mogli toliko zeznut, mm -hmm. jer uvijek još na slavi onog prvog prođe ovaj drugi. E, a sada, kakva su očekivanja bila, kako šta, ja ne bi znao, vjerojatno imaš pravo ovo što govoriš, da nije ploča možda toliko dobro prošla mm -hmm. iako ja osobno mislim da je ali znam, uh, ovaj, baš friend ja, ovaj fan Bon Jovi a mm -hmm. kojeg sam spomenuo, prije uvijek smo pričali koji uvijek nam je Jersey bio draži mm -hmm. nego, ne, nego Slipper, uvijek nam je bio draža ploča. I to se zna i kod drugih nekih bendova gdje ti imaš tu hit ploču, onda imaš ovu drugu ploču mm -hmm. koja možda nije na prvu, ali kad ti sjedne uvijek se njoj nekako vraćaš više nego im si ih izlizao. Mm -hmm. Eto, to je to. Boys and girls. Tako je, to je to. Boys yes. and girls. Riješili smo ovaj, uh, New po, Jersey. Ja Jesmo. Jesmo, bome, lipo smo se ispričali, ja se nadam, ali znaš što ćete reći, ljudi stvarno koji su uh, fanovi, koji su mi se javili ove prve dvije, prve tri epizode koje su poslušali, to je to, jednostavno, ako si fan ovakve stvari te interesiraju, ovako se ovo nema, niko ovo ne radi, tako da, ovo ovaj, je kao da smo svi sjeli negdje u neki, na, na, negdje na rivu, mi, mi, smo zadnji na, na rivi sjedili doli. I onda sidiš i pričaš. I to je tako zamišljeno. Ja sam to tako napravio, a meni je to super. Mislim, da... pa to tako treba biti. Tako, fun tako podcasti je. funkcioniraju. Pogotovo tako. je, mislim da je zanimljiva ta stvar, sad ne bi to da li to Bon Jovi, Bruce Springsteen ili neko treći. Mm -hmm. uh, ono što je zanimljivo, o tome bar ne znam, mi kad smo bili djeca i kad si uvijek tad nije bilo toliko, naravno, informacija, danas je Boga i vraga pa evo i sad će biti taj naš podcast. Mm -hmm. Ali recimo, fora je zanimljivo je čut nekakva subjektivna ta neka mišljenja doživljaja nekakvih ploča, pogotovo ako ih se ovako detaljno obradi od pjesme do pjesme, znači nekakav taj osobni osvrt plus činjenice, plus koje sve svire gore, plus produkcija, plus bla bla bla, sve skupa, mislim da je to zanimljiv taj moment, da svako ispriča neku svoju priču zašto ta ploča, zašto kako koja pjesma, koje je šta čuo mm -hmm. na kojoj pjesmi i, i, ti neki momenti, mislim da je to zanim, Mislim, takve stvari bi osobno uvijek poslušao. Mm -hmm. Ono, eto. Je. Yeah. Nadam Slažen se da se. će neko... Nadam se da će neko tu uspjet nešto ovo naći od toga što smo ovaj, ti ja tu... Pa ja mislim ova, ne, A ovaj, fanovi svakako, ostali fanovi nek ne zamijere. Ovo je čisto nekakvo subjektivno mišljenje. Da, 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 da. Svaki subjektivno, naravno ne, ima svoje, je. to je jako diskutabilno, ali mm -hmm. evo ja pričam kako je mene ta ploča pukla kad sam je prvi put čuo mm -hmm. nem pojma 90-34 ili odlično, druge, odlično. Ne, ne, više ne nam ni pojma. Znam da je bila, Bomba. kažem, prva, je bila Jan Guns, nedugo nakon toga tako negdje, druge to Keep the fate sam bio na, dobio kazetu u Jersey i onda je krenulo vudivo dalje. Uglavnom, mi smo sve prešišali, ja ću za sam kraj, nakon što se pozdravim s tobom, uključit ću jednu stvar koja se našla kasnije, dakle, u svi ti pjesama što sam rekao da je ovo trebao biti dupli album, bila ti jedna pjesma koja se zove, pazi kako se zove, dakle, dra, drama je već u naslovu, možeš misli kakva je stvar, zove se Growing up the hard way. Dakle, drama, razumiš, oni da. su rastali na ulici među ženama koje su bile sumnjivog morala, naš koja stvar, ako da, nikad nisi da, da. čuo, da. ele, pošto je to izašlo malo ne, kasnije. Ne, to je... obećaj, sad tematika, baš si mi je rekao, to je to. to razumiš. je... Razumiš, i s time to je to, to je to. I ona ne, će biti na kraju, kad mi završimo razgovarati, ja ću nju A staviti neka ljudi bit. čuju, je, mora treš, biti. Treš, treš, osad, Tako je, tako no, je. Tako mora biti kad je to to, kad ti vjeruješ, kako si je rekao, tako da... To je to, naš kaj je growing up the hard way. Na ne, ne, odlučno. odlično, odlučno. odlično. Uh, Eto ga dragi Dobre. naši slušatelji, bome is, ispričali smo se nekih huru i 50, ja mislim bome lijepo smo se ispričali, nadam se da ste uživali, ako vam se sviđa što čujete uvijek ona legendarna rečenica like, share and subscribe, imate i Spotify i Castbox i Deezer, što god kako god, na YouTubeu čisto završite, ali na YouTubeu neće biti glazbe pa će to može biti malo suhoparno, ali nema veze ako vi to tako volite, ko sam ja da vam sudim. S nama je bio Darko iz Grupe deset. Sits, uh, za njih isto zapratite gdje god ih možete pronaći, od Facebooka do Instagrama. Album bi trebao izaći do kraja ove godine, ja se nadam, tako smo rekli na početku, hoćeš mi to potvrditi još jednom? Tako je, da. Tako, Nadamo je. se da će da. to biti, u svakom slučaju single, izbacit uh -huh. ćemo još jedan single, svakako negdje polovicom 11. mjeseca. Odlično, odlično. I evo ga, to je to. Darko, hvala ti puno, bome. Pa evo izgleda. hvala tebi, kažem malo ne, kažem neobično, ali evo jednostavno ne mogu te odbiti, bože moj, da pače, zašto ne, pričamo o glazbi, pričamo o glazbi iz nekakvog mog djetinstva, pa why not, evo, stvarno, mm. bože moj, evo, baš bio je gušt. Tako je. I za kraj rekli smo Growing Up The Hard Way, hvala vam lijepa na slušanju, nadam se da će vam se svidjet ova stvarčina.